Ljudi, nije sve izgubljeno. Kako su se naši borili u ona vremena, borit ćemo se mi u ova. Život je borba, budućnost pripada nama, pobjednicima. Dragi prijatelji, moj današnji gost je povjesničar i politički analitičar zapravo, Josip Jurčević. Gospodine Jurčević, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i svim gledateljima. Pa evo, čini se kao da na ta jugoslavenizacija koja već 20 godina lagano puže, postaje polagano galopirajuća. Evo, najnoviji događaj, jučer, prekjučer, na HRT-u, počelo je emitiranje 12 epizoda dokumentarca znakovitog naslova NDH, jel, Nezavisna država Hrvatska. U prvoj epizodi su valjda pokušali sa izborom povjesničara stvoriti dojam nekakve širine objektivnosti, međutim kad se malo bolje pogleda i suština onoga što su govorili i profilacija ljudi koji su sugovornici daleko od tog objektivnog dojma. Pa zato je baš postavljam pitanje, je li počela ta jedna galopirajuća jugoslavenizacija Hrvatske države? Pa ono je, mi smo već duboko u trećoj Jugoslaviji, možemo je tako nazvat, bez obzira na promjene naslova. Strukturalno, dubinski se, nažalost, nismo promijenili, modelski se nismo promijenili, sve dublje tonemo, ono što bi rekao što je više zabrinjavajuće, u diktaturu, u svakom vidu, jel, koja se očituje od ovih nesreća sa pandemijom do cijelog niza odlučivanja, i rekao bih da kad uđemo u nekakve elemente gospodarskog života, medijskog života, uopće kulturnog života, dakle mi smo duboko u Jugoslaviji. Samo sad fali, odnosno nedostaje politička odluka koju je teško donijeti, budući je u Srbiji otvoreno četništvo, velikosrbijanska, dakle struktura je transparentna, rekao bih, koja je već tamo u memorandum 80. sredinom 80. zaključila da je i njih oštetila Jugoslavija i više ne žele nekakvu treću Jugoslaviju, žele čistu veliku Srbiju, jel, odnosno takozvani srpski svet, kako oni kažu, i koji se sada počeo jednako kao prije 90. godine, u vrijeme, dakle, Miloševića i priprema, u Crnoj Gori realizirati. To znači jedna država koja je čak Hrvatskoj partner u NATO i tako dalje, ona je šaptom pala, kako se to kaže, nekada se govorilo za Bosnu i Hercegovinu, međutim, dakle, Hrvatska je duboko uronjena kad se stvarno uđe u informativni prostor, što je ono da možda za obične gledatelje najjednostavnije. Kad pratite hrvatske medije, imate obilje vijesti iz naročito Srbije, prvenstveno nje, ali gotovo svakodnevno možemo saznati što se događa, ne samo u tom nesretnom njihovom na vrhu političkog života gdje su Vulin i Vučić dominiraju, nego kad uđete u nekakvu ono žutilo i tako dalje, točno znamo šta je u Nišu, šta je u Beogradu, ko s kim, zašto i kako, jel? A mi smo već od 13. to znači već 8-9 godina članica Europske unije, zajedno smo u nekakvoj državi u nastajanju sa Slovenijom, koja je recimo Maribor je 100 km, Ljubljana je 120 km, u Mađarskoj nać Kanjiža je isto nekakvih 120 km, blizu nam je Italija i tako dalje, da ne govorim Austrije i tradicijske veze koje imamo s njom, međutim nemate nikakvih saznanja što se događa, dakle, u svakodnevnom životu, u kulturnom životu, a kad uđemo u suradnju institucijsku, dakle, obrazovnih, znanstvenih, medijskih, kulturnih, dakle, i ostalih institucija, uključujući i gospodarske, dakle, mi smo, rekao bih, dublje u Jugoslaviji strukturalno nego što smo to bili prije 90. godine. Sad ću proći tih nekoliko i to je paradoksalno, jel? Nekoliko karakteristika te jugoslavenizacije. Jedna od njih je bila da se udara po nacionalizmima svim, dakle, hrvatski, ali isto tako i srpski. I primjer za to imamo u zadnjem broju tjednika Novosti, Srpsko narodno vijeće, što izdaje uz obilatu pomoć Hrvatske države, tekst iz pera bivšeg Feralovca Ivančića, oklopno pravoslavlje osvrće se na ovo ustoličenje Joakimija u Crnoj Gori, u Cetinu, Porfirija proziva njegovom dvoličnošću, čini mi se tako nekim riječima, i zapravo očito je da taj projekt jugoslavenizacije, koji po svemu sudeći stoluje onda i u toj nekoj frakciji velikosrpskih kombinacija, očito i tamo postoje neke više različitih struja,
je krenulo sada udariti na ono što može biti najveća prepreka toj jugoslavenizaciji, a to je nekako tvrdo četništvo koje oni prepoznaju u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Ne? Pa i obzirom na prvu epizodu, jer koja je govorila o prvoj Jugoslaviji, sve ovo što sada se opet može konzumirati u masovnom životu u Hrvatskoj, uključujući tekst Viktora Ivančića, rekli bismo jednog jugokomunističkog novinara, najbolje ga je tako označiti, i u tom smislu treba razumijevati i sa ove pozicije koje ste rekli, dakle, taj njegov tekst, gdje on, koristeći prigodu, rekao bih i opravdano, prokazujući Srpsku pravoslavnu crkvu kao glavnog aktera u Crnoj Gori, međutim, on odmah to koristi usput da izjednači i katoličku crkvu u Hrvatskoj, jel, tako da neprekidno vuče paralele, ničim izazvan, rekli bi, ali to je zapravo ta njegova temeljna pozicija, dakle, jugoslavenstvo i komunizam, dakle, od kojih se nije nikako odmakao. Religije su opijum za narod. A na kraju krajeva, ako gledamo egzistencijalno, mi živimo u ovom hedonističkom egzistencijalnom vremenu, zašto bi on odlazio od toga kad od toga jednako dobro živi i nakon 90. u Hrvatskoj kao što je živio prije 90. Tako da on ima dovoljno poticaja sa tim nesretnim orjunaškim jugoslavenskim krugom u Hrvatskoj, koji nikada nije prestao institucijski, dakle, plakati i očekivati nekakvu treću Jugoslaviju nakon dva iskustva. Jer dva tragična iskustva, kad gledamo hrvatsku povijest, prepuna je tragedija i nedvojbeno po cijelom nizu objektivnih, dakle, mjerljivih pokazatelja, broju žrtava i tako dalje, da ne ulazimo sad u gubitke elementa državnosti u jednoj i drugoj, i što nam se sve događalo, pogotovo u komunističkoj ovome tradicijskom smislu, dakle, gdje je cijela povijest od strane komunizma bila eliminirana i postoji samo komunizam kao početak nekakvoga svijeta. Dakle, tako da i prva epizoda je, dakle, kada je gledamo cjelovito, afirmirala prvu jugoslavensku državu, puno više vremena posvetila kralju Aleksandru, iako se zove između dva atentata, prvi atentat je marginaliziran, iako je sprovod Stjepana Radića u Zagrebu bio najveći sprovod u povijesti i procjenjuje se i na temelju, dakle, svega što se može vizualno vidjeti, da je bilo oko 150.000 ljudi na sahrani Stjepana Radića. Tako da, sve skupa što se događa, evo i ovo najaktualnije, dakle, Ivančić i serija o NDH, zapravo ona je samo premosnica, jel, da se ogadi bilo kakva Hrvatska, jel, i tako će to biti interpretirano, da se objasni, jel, kako zapravo bratstvo i jedinstvo, dakle, nekakva nova Jugoslavija, koju tako željno očekuju naše institucije, počevši od Jugoslavenske akademije znanosti i umjetnosti, koja se u nekim razdobljima, uključujući danas, zove HAZU, jel, dala je to slovo H naprijed, odnosno Hrvatska umjesto Jugoslavenska, ali ona se temeljno nije promijenila. I najradikalniji tekst koji govori o dvoplemenom srpsko-hrvatskom narodu nije ni Stojanović, ni Moljević i koliko već vrtimo to javno, dakle, uđe se, i to je javno dostupno čak na internetu, uđe se u radove, rad, dakle, časopis je Jugoslavenske akademije koju je odmah izdala sredinom 1860. godina, gdje govore pokrovitelj biskup Strossmayer, gdje govori predsjednik akademije kanonik Rački i Đuro Daničić kao tajnik, dakle, to je najveći hvalospjev dvoplemenom srpsko-hrvatskom narodu ili očekivanjima i slično. Dakle, i zanimljivo je da ta institucija generira tu ideologiju koja bi možda tada 50 godina prije nastanka Jugoslavije, iako ni tada sa onim znanjima nije to opravdano, ali zbog teškoća, recimo sa Bečom, Peštom i nekakvih iskustava višestoljetnih, moglo bi se razumjeti, eto, da su očekivali nešto od nekakve Jugoslavije. Iako Ilirski pokret pokazao da nikoga ne zanima nekakva južnoslavenska ili slavenska bratska solidarnost, nego je svako gledao sebe, ali usprkos tome, dakle, ipak nisu imali konkretno iskustvo sa Jugoslavijom. Nakon dvije Jugoslavije, da mi dalje mentalno zaista duboko živimo danas strukturalno, osim političke odluke, jel? I da je ostao Tadić, možda da na to skočim u Srbiji, ja mislim da bi već bila donesena ta politička odluka, obzirom da i Europska unija zapravo gura Hrvatsku, jel, u nekakve bivše integracije, dakle, Zapadni Balkan, region, sada će to biti srpski svet, očigledno je, jer i Merkelica je to na neki način svojim pohodom blagoslovila, dakle, puno toga se događa gotovo svakodnevno, gdje Hrvatska postaje kao društvo, kao država, objekt svih mogućih, rekao bih, interesa koji se preklapaju, ukrštavaju ovdje od nekakvih svjetskih, post-hladnoratovskih ili novo-hladnoratovskih, između
SAD-a ili Ruske federacije, Treće Kine i tako dalje, do nekakvih tu sitnih intriga. Dakle, Hrvatska je jednostavno objekt i to je ono što nas najviše treba zabrinjavati. U ovoj prvoj epizodi ovog dokumentarnog serijala NDH su opet upotrebljena dva instrumenta jugoslavenstva. Jedan je kada se govori o stvaranju ustaške organizacije 30. godina i o nekim njihovim sabotažama, akcijama koje su imale, uključujući i atentat na kralja Aleksandra, naziva se terorističkim činom. Ne? Recimo, iz iste intelektualne nomenklature nikad nismo čuli da je, recimo, atentat na Franju Ferdinanda nazvan terorističkim činom. Ne? Zato jer je on zapravo temelj stvaranja Jugoslavije, a ovo je temelj rušenja Jugoslavije. Dakle, tu se vidi ta jedna povezanost. A drugi zanimljiv element koji se čuo u ovoj prvoj epizodi, da kada se govori o Velebitskom ustanku, spominju se kao organizatori Andrija Artuković, Rafael Boban i Juco Rukavina i konstatira se da su oni ratni zločinci. Tu je zanimljivo iz razloga jer se na taj način zapravo pravna stečevina Jugoslavije ponovo aktualizira i ona se prizna, jer jedino Andrija Artuković, dakle formalno osuđen kao ratni zločinac, a ovi su bili kvalificirani kao ratni zločinci u nekakoj jugoslavenskoj historiografiji. Ne? Dakle, evo ta dva elementa se vrlo jasno očitavaju i ukazuju upravo na ovu tezu o kojoj razgovaramo. Ne? Pa, dakle, javni je podatak kad je počeo, dakle, u vrijeme koje se, inače na HRT-u je gotovo uvijek ista situacija, ima puno čestitih ljudi koji ne mogu doći do izražaja nikakvoga u smislu ni struke, a kamoli u smislu hrvatstva. Dakle, znamo da je jedan od zadnjih nositelja Titove štafete tada bio ravnatelj, gospodin Radman, ja mislim da se tako zove. Dakle, i on je tada pokrenuo taj serijal i odabrao je čovjeka koji nema strukovne kvalifikacije, u tom smislu formalne ima, naravno, ali on je proizveden iz te jugokomunističke, rekao bih, agitpropovske strukture, instaliran je na Filozofski fakultet, pokriva zapravo, svi njegovi javni iskazi neskriveno su, dakle, jugokomunistički, uključujući eto i tu njegovu knjigu o njegovom rođaku Miki Špiljku, koji je bio šprdnja unutar komunističke partije Jugoslavije, dakle, čovjek o kojem je najviše viceva pričano iz niza opravdanih razloga, on je od njega u knjizi napravio navodnoga državnika, tako da obzirom na sve okolnosti, dakle, ne treba čuditi da svi elementi u toj epizodi su pažljivo brušeni, u tom smislu, dakle, otvorenog afirmiranja orjunaškog jugoslavenstva koje čeka tu formalnu inauguraciju, proglašenje, ukoliko dođe do nekih promjena u Srbiji, ali opet, rekao bih, sretna okolnost, u Srbiji je struktura čista, velikosrbijanska, još iz Miloševića vremena to je bilo potpuno očišćeno. Sada je njegova mladež, koja čak je radikalnija i, rekao bih, neobrazovanija od Slobodana Miloševića, pa ne može ni prikrivati to četništvo i veliko srpstvo. I kad pogledamo Vučića i Vulina, njihovu mladost, osim toga, Vulin je bio propagandist i to vrlo uspješan u Miloševićevo vrijeme, a Vučić je bio u Hrvatskoj pucao i o tome postoje videozapisi, prema tome njega bi se moglo suditi kao dio udruženog zločinačkog pothvata, međutim on u Hrvatskoj, nažalost, ima vrlo širok prostor, drugo, cijeli niz medija u Hrvatskoj je u vlasti srbijanskog kapitala, što nikada u komunizmu nije bilo. Dakle, u vrijeme komunističke Jugoslavije, pa čak i u vrijeme prve Jugoslavije, mogli bismo reći da orjunaštvo i četništvo nikada toliko institucijski duboko nije okupiralo hrvatske društvene i državne institucije kao što je to sada. I uvijek ste imali u institucijama strukturirani otpor, bilo u vrijeme HSS-a, pogotovo prije smrti Radića, a i nakon smrti Radića, dakle, imali ste unutar strukture HSS-a, dakle, vrlo jednu, možemo reći, lijevu prohrvatsku, HSS je lijeva stranka, prohrvatsku strukturu sustava obrazovanja, gospodarstva i tako dalje, koja je pružala, možemo reći, kvalitetne institucijske otpore tim velikosrbijanskim, pa i ovim orjunaškim pretenzijama. I kad se uđe u detalje ili u cjelini, prema tome, dakle, orjunaštvo, a to možemo reći, to je to hrvatsko nesretno jugoslavenstvo koje je žešće i okrutnije od četništva veoma često bilo, dakle, u prigodama i Drugog svjetskog rata, u smislu, dakle, dubine destrukcije hrvatskog društva, hrvatske nacije kao
samosvojne, kao samosvjesne, dakle obavljalo je puno temeljitiji posao nego što je to radilo četništvo. Tako da sad možemo u Hrvatskoj ovu igru koja se događa i razlike u institucijama promatrati sa tih orjunaških ili četničkih pozicija gdje četništvo otvoreno, transparentno, velikosrbijansko, dakle u Srbiji koja je sada na vlasti, smeta da se može donijeti politička odluka. Ali srbijanski projekt koji je 90. Sa puno, rekao bih, razloga proračuna tih, kad su imali potpunu vojnu nadmoć, su odlučili ići oružanom silom. Međutim, sada, dakle, gledamo okupaciju, tihu okupaciju Hrvatske, kroz ovakve projekte filmske, da ne govorim Ministarstvo kulture, jeli, ne samo u vrijeme Nine Obuljen, nego zapravo u pozadini svega toga je Božo Biškupić, koji je i dalje car kulturnih institucija u Hrvatskoj, to su sve njegova politička djeca, on je još u Jugoslaviji, dakle, bio u tom nesretnom fondu za kulturu, znači bio je na neki način gotovo ministar kulture u Hrvatskoj, tada u vrijeme komunizma, ali isto tako tada smo, recimo, u ideološko-političkoj komisiji u akademiji imali, recimo, jednog Ljubu Bobona koji je četništvo otvoreno, dakle, i orjunaštvu pruža otpor, danas toga nemamo. Imamo, recimo, evo, vas, još nekakve emisije, ali to je, dakle, potpuno, dakle, na sve, svi mehanizmi se koriste da se, bez obzira na gledanost, dakle, marginalizira relikvijar, i da se... Relikvijar, da se, ne, da se radikalizira i tako dalje, da se tome lijepe etikete, kao i bilo kome ko pokušava, jel, civilizirano zastupati hrvatske državne i društvene interese. Iako, jel, država još uvijek formalno postoje, dakle, duga priča. Duga priča. I sad pitanje je zašto, ne? Dakle, ranije ste govoreći o Jugoslavenskoj akademiji znanosti i umjetnosti, današnji HAZU, ne? Dakle, razdoblje 19. stoljeća može se razumjeti jer ne postoji iskustvo. Ali zašto danas, kada postoji iskustvo dvije Jugoslavije, Domovinskog rata i kada zapravo, ako bi se to stavilo u neki kontekst da jedan značajni dio hrvatske intelektualne elite zbog nekih egzistencijalnih razloga je sklon prodati se, ne? Ali oni dobro žive i u Hrvatskoj državi. Dakle, taj financijski dio ne bi mogli detektirati kao ključni. Zapravo izgleda kao da postoji neki genetski zapis nekakvog jugoslavenstva koji se ne samo kroz naraštaj, nego kroz neke druge klanovske inicijacije širi. Možete li objasniti, dakle, što je to u podlozi motivacije tog jednog značajnog dijela hrvatske intelektualne i političke elite da je sklono razmišljanju i afirmiranju jugoslavenstva, u konačnici, evo, možda čak i možda nekoj primjeni? Ma to je sad jedna, rekao bih, znanstvena tema gdje bismo, ono, više emisije da bismo gledateljstvu, jel, koje je zapravo neprekidno izloženo ovih 150 godina zadnjih, neistinama, dakle, konstrukcijama jugoslavenskim, a onda još od 45. dakle, još dodatno i komunističkim, nakon 90. je to potpuno ostalo, dakle, dubinski nepromijenjeno i nekakve elementarne spoznaje nemamo o toba, niti je došlo do bilo kakve promjene u smislu paradigmatskom, znači, temeljnom, jel, u institucijama. Nesreća povijesna Hrvatske je što se ta, kako se to kaže, modernizacija, znači građansko društvo počelo izgrađivati tamo 1860. godina, nakon revolucionarne 1848. bio je Bahov apsolutizam 13 godina, pa je ta modernizacija se očitovala, dakle, možemo reći, ustrojavanju građanskih institucija, građanskih odnosa, ali kad uđete i u neku elementarnu povijest koja se uči u osnovne udžbenike, kad uđete i osnovne knjige, o toj modernizaciji, dakle, nastaju stranke, nastaju nekakve civilno društvo, dakle, udruge i tako dalje, tisak i slično, dakle, sve ono što čini elemente ili strukturu nekakvog građanskog društva. I u tim okolnostima nastaje i ključna institucija koja generira, dakle, mentalitet, nema tu genetike nikakve, jer znanstveno je jasna činjenica da je mentalitet u nekom društvu, uključujući i Hrvatskom, dakle, njega diktiraju institucije i budući institucije, dakle, imaju tu komunikacijsku mrežu, obrazovanje, kultura, mediji i tako dalje, politika i sve ostalo, dakle, javni govor u cjelini i ono što diktiraju institucije, to postaje taj mentalitet većine. Na to se nadovezuju, što je puno razumljivije, zato sam spomenuo, dakle, taj financijski, dakle, ili hedonistički čimbenik i dalo bi se na njemu, dakle, puno toga objašnjavati kako su egzistencije uvijek u Hrvatskoj bile ugrožene, a nekad ne samo egzistencija u smislu gladi, nego egzistencija u smislu da možete dobiti metak u čelo, jel, dakle, i od Radića, da ne nabrajam Šuflaja, Ive Pilara i ostale koji su kao intelektualci koji su to razumjeli i pokušali mijenjati, dakle, bili su eliminirani fizički.
Tako da je taj fizički element vrlo, ili egzistencijalni, dakle, u smislu i preživjeti, dakle, da vas neko ne ubije, a i preživjeti da ne biste ostali gladni, dosta bitan u Hrvatskoj, jel, kao zemlji koja vrlo često mijenja geopolitičko okruženje, jel, mi smo rekorderi u Europi u stotinja godina od 18. do 2013. To je, dakle, 90 i nešto godina, promijenili smo Austro-Ugarska, dvije Jugoslavije, NDH, samostalna Hrvatska i Europska unija. Dakle, mi još nismo osvijestili da više nakon 13. nismo suverena država, jel, nego smo dio jedne neobične zajednice, potrebit ću taj termin, dakle, kakve nema u teoriji političkoj, niti u praksi, dakle, u nastanju to je Europska unija gdje smo mi izgubili sve, odnosno ne sve, nego jako puno elemenata suverenosti. Ali to još nismo osvijestili, iako živimo u tome. I razumijemo da taj čimbenik, jel, globalistički, a preko europskih institucija ili institucija Europske unije, bitno utječe na kolonizaciju Hrvatske i gubitak identiteta koji bih ja usporedio, uključujući ovu monetarnu, jel, i financijsku nesamostalnost, dakle, u ono razdoblje 1868-7, jel, kad je bila ona famozna Austro-Ugarska, pa onda Ugarsko-Hrvatska nagodba, gdje smo zapravo jako malo toga mogli odlučivati. Čak smo tada mogli više odlučivati kad se radi, recimo, o prosvjeti, ajde, ili kad uđemo u Mažurnovićevo razdoblje, dakle, da ne idemo u detalje, ali kad bi komparirali, dakle, imali smo više suverenosti tada gdje je bila opća pobuna, jel. Ej, sad u takvim okolnostima je nastala ta nesretna Jugoslavenska akademija, jel, sa tom vjerom i sa tom podlogom, jel, i ona je proizvodila temeljne istine, ona je odgajala kadrove, jel, tako da već se je vidjelo nakon 30-40 godina, to znači na prijelazu stoljeća, nastaje, jel, preteča Rune, jel, dakle, nastaje ta omladinska i druge nacionalističke jugoslavenske organizacije. Sokol, ja. Opet, ne, dobro, Sokol je složenija priča, ajmo to tako reći, ali i kroz Sokola, pogotovo, jel, kad je hrvatski Sokol eliminiran u prvoj Jugoslaviji, onda je to bilo potpuno transparentno. Ali jedan primjer, dakle, svi znamo da je Tin Ujović, vrhunski, rekli bismo, ne samo hrvatski književnik, veliki domoljub i tako dalje, on je u mladosti također bio pripadnik jugoslavenske nacionalističke omladine. Ja. Dakle, jer jednostavno su bili odgojeni u tome ozračju, preko akademije koja je krovna nekakva intelektualna i kulturološka institucija koja je utjecala na kadriranje na svim razinama, jel, i nekakve temeljne narative, rekli bi danas, koji se onda šire preko obrazovnih, kulturnih i drugih institucija, ona je to spuštala i ako pravimo razliku, da sad ne bi otišao u cijelu priču o tome, ovo što ste postavili, mogli bismo reći da su Jugoslavensku akademiju osnovali hrvatski domoljub. Jel sad, dakle, Strossmayer, i zanimljivo je da su mnogi od njih, recimo Bogoslav Šulek, koji je prvi naraštaj koji je došao u Hrvatsku, zaista je hrvatski domoljub. Dakle, oni su osnovali Jugoslavensku akademiju sa jednom, možemo reći, ajmo reći, dobrom namjerom. I možemo reći da se radi o domoljubima, ali kroz vrijeme, narašta i tako dalje, danas zapravo imate Jugoslavene u Hrvatskoj, u strukturi moći u institucijama, koje više nemaju tu emociju prema Hrvatskoj, dakle, domoljubnu, koje su imali ti osnivači Jugoslavenske akademije. To je jednostavno, prva, druga Jugoslavija je to bitno utjecala. Ja to uvijek rado ističem i u nekim znanstvenim radovima, ali javno slučaj jednog od najobrazovanijih hrvatskih povjesničara, Ferde Šišića, koji inače bio i mason, što nije isto nebitno, jedan od istaknutijih masona u Hrvatskoj, ali, dakle, isto tako hrvatski domoljub koji je jedna vrhunska srednjeeuropska historiografska škola i on je zapravo jedan od utemeljitelja suvremene hrvatske historiografije i do 18. godine, dakle, u razdoblju kraja 19. i prije nastanka Jugoslavije, čovjek koji je puno pridonio hrvatskom nacionalnom identitetu u smislu, dakle, istraživanja dokumenata, pisanja radova, knjiga, čak školovanja određenih kadrova i slično. Međutim, kad nastaje Jugoslavija, on, dakle, iz niza ovih, rekao bih, egzistencijalnih razloga i živio je sjajno, udobno i tako dalje, on jednostavno piše da se u pozitivnom smislu, u toj svojoj famoznoj knjizi koju sam čak ja kao student koristio kao literaturu jer je smatrana najboljom knjigom u hrvatskoj povijesti do 18. godine, a i danas je ona služi dosta kao udžbenik. Dakle, on sa ponosom ističe na početku te knjige da se hrvatska povijest, a i Hrvatska utapa u jugoslavenskoj povijesti. On to označio afirmativno i on je napravio jednu tešku
strukovnu katastrofu za Hrvatsku, jer historiografi, dakle povjesničari su ključni za identitet, jer koji ima tu vremensku vertikalu. On je, dakle, vrhunski bio školovan, to znači imao je sva vrhunska znanja, a to su bila svjetska znanja tada i škola srednjeevropska, historiografska. Međutim, on, dakle, svodi hrvatsku historiografiju, dakle, na fah idiotizam, jel, bez elementarnih znanja, ne znam, filozofije, sociologije, političke ekonomije, drugoga što je nužno da bi se moglo identitetski, dakle, nešto sintetizirati. I do danas mi imamo taj problem, dakle, da školujemo u redovitom sustavu, dakle, fah idiote, ali jedino samo obrazovani povjesničari, ako sami dalje idu, mogu, dakle, steći tu širinu, ali čim steknu širinu, ulazi u problem sa institucijama, ali tako da možete pratiti cijelo vrijeme, u Hrvatskoj stotinja godina, hrvatsku tragediju kroz sudbinu pojedinih povjesničara, koji su, uključujući Milana Šuflaja, jednog povjesničara svjetskih, dakle, ne samo povjesničara, nego intelektualca širokih, dakle, svjetskih nazora, najmlađi doktor, da vam sad ne nabrajam, koji je on bio čudo, u smislu struke, znanosti, znanja i tako dalje, umlačen je u sred Zagreba motkom, od strane orjunaša, dakle, i to je sve. Dakle, ali to je sudbina, u hrvatskom društvu, obzirom da i danas, kao što vidimo u toj diktaturi koju sada vodi stjecajem okolnosti Plenković, u pozadini je njegov otac, dakle, sve se to može, dakle, vrlo lako u malobrojnom hrvatskom društvu identificirati i prepoznati, ali ne može doći do izražaja, jer oni drže institucijsku moć, dakle, drže vlast, financije, kadrove i tako dalje, i čim vi očitujete određen pozitivno razumijevanje, dakle, Hrvatske kao subjekta, i kao društva i kao države i tako dalje, isti čas nailazite na barijere, prepreke, i mogli bismo, ne znam koliko bi tisuća ljudi u Hrvatskoj raznih struka, a pogotovo znanstvenika, moglo svjedočiti na temelju svog iskustva kakve su sofisticirane ili grublje metode korištene kršenja zakona, neuvažavanja kriterija, eliminacije, diskriminacije, marginalizacije i svih ostalih. Da. Dakle, sve, dakle, rekli bismo po strukovnim kriterijima kako se to radi. A pogotovo diskriminacija, ta riječ koja se vrlo često koristi uz kršenje, dakle, zakona, ja bih mogao navesti, možda osobni slučaj, ne zbog toga, dakle, ja se javljam uporno neke natječaje koji su sad aktuelni i zanimljivi. Recimo, ja sam se javio za ravnatelja HRT-a u prošlom mandatu, kako smo, zahvaljujući odvjetnicima, uspjeli naći jednu proceduralnu grešku gdje je zapravo trebalo to poništiti. I to još uvijek leži na Visokom upravnom sudu, ne želi riješiti jer bi morali riješiti u moju korist. Ili sadašnji natječaj, kad gledamo, za ravnatelja HRT-a, dakle, nije uvrštena ona odredba iz zakona o hrvatskim braniteljima, u istim okolnostima branitelji imaju prednost. Na prošli natječaj za ravnatelja Jasenovca, budući imam najbolje strukovne kriterije, nedvojbeno, dakle, ja sam na tome i magistrirao na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, da ne govorim radovi, vođenje projekata i tako dalje, bio sam vještak na suđenju i tako dalje, ja sam se javio i, naravno, dao sam papire kao branitelj. I naravno da sam eliminiran, naravno, tužio sam, podnio sam tužbe čisto da ostanu, za buduće povjesničare da se vidi kako je to funkcioniralo. Dakle, ali drugih slučajeva takvih, dakle, imate bezbroj, dakle, u kulturološkom, znanstvenom i drugom sustavu koji je vrlo bitan i za mentalitet, identitet i subjektivitet. I to su hrvatski paradoksi, najparadoksalniji su zato što smo zaista, zahvaljujući herojstvu i nevjerovatnom, dakle, herojstvu, neću reći Božjoj pomoći, ali Božjoj pomoći, dakle, uspjeli se obraniti, a mislim, ne moram vama to govoriti, ali već imamo preko milijun, dakle, novih stanovnika Hrvatske, novih građana Hrvatske koji se ne sjećaju, dakle, što je to bilo 90. godine, kako smo se, dakle, unevjerovati. Dakle, to je bila nemoguća misija obraniti Hrvatsku, dobiti međunarodno priznanje i još koje još uvijek, možemo reći, formalno je na snazi, međutim, da se u roku 30 godina, dakle, dogodi takva lustracija kakva se nikad nije dogodila, ali obrnuta lustracija. Umjesto se dogodi lustracija da obračunamo sa na jedan civilizirani način, zna se kako se to radi, kao što je rađeno u Istočnoj Njemačkoj, kao što je rađeno u Mađarskoj, kao što se radi čak i u Srbiji, da smo ili u Češkoj, Slovačkoj, dakle, u bivšem postkomunističkom svijetu, koji jednostavno da bi mogao živjeti u novoj paradigmi, novoj strukturi, dakle, nekakvoj demokraciji, parlamentarnoj i slično, trebao je u javnom sustavu, dakle, na neki način da u javni sustav ne mogu doći osobe koje su se kompromitirale na razne načine
u totalitarnom komunističkom sustavu. Dakle, sada se događa, pogotovo to možemo pratiti nakon Oluje, dakle ne nakon 2000. godine, nakon Oluje možemo pratiti taj proces precizne ilustracije obrnute, gdje svi koji su stjecajem okolnosti rata, obrane, istakli se i slično, ušli u hrvatske institucije, kogod je pokazao nevezano, dakle, li on lijevi, desni i tako dalje, ali čim je, dakle, pokazao taj subjektivitet, jel, ovaj, i društveni, i državni, dakle, bez kompleksa manje nacionalne vrijednosti, biva eliminiran. I taj proces ilustracije traje do danas i nažalost evo živimo u takvim okolnostima gdje smo u globalnim okolnostima gdje je svijet otvoren i tako dalje, integrira se globalno selo i tako dalje, to su idealne okolnosti za kolonizaciju Hrvatske. Za kolonizaciju koja se nama sada događa. Principijelno to je slično likvidaciji križnog puta, metodološki drugačije. Ne? Da, ali da, zapravo se na isti način da, ljude da, eliminira. To je kako bi rekli soft verzija. Da. Soft verzija koja je čak opakija jer ju je teže prepoznati. Da. Ali ajmo još malo da probamo prokopati, vidjeti ta motivacija. Koji je to taj jedan mentalni kontekst ili kompleks ili koja je to struktura? Jer, recimo, spomenuli ste Tina Ujevića, znači to je vrijeme kada su hrvatski intelektualci, brojni hrvatski intelektualci bili financirani od strane tadašnje Kraljevine Srbije. Nešto toga je izišlo na površinu u onom veleizdajničkom procesu 1908. i 9. Ali recimo od osnivanja Riječkog Novog lista pa one Srpsko-Hrvatske koalicije, dakle cijeli niz znači supilo, dakle cijeli niz hrvatskih intelektualaca dobiva novac. Ujević odlazi u Beograd, o tome ne, piše. To su bile velike izlete, ekskurcije, dakle, to je sve, dakle, naime, zanimljivo je to, dakle, Da dovršim, ne, dakle, mi imamo danas, imali smo danas sličnu situaciju, recimo, Porfirije držao, imao je svoj fan klub tu u Hrvatskoj, dakle, mitropolit Porfirije, SPC-a, i tu su dolazili razni intelektualci koji su, vjerojatno su se tu dogovarali neki financijski aranžmani, poslovi, angažmani, natječaj i tako dalje, jer on je sasvim sigurno tu ima mogućnost da utječe preko svog suradnika Milorada Pupovca, možemo pretpostaviti. Međutim, kada je Porfirije napravio onaj helikopterski desant u Crnoj Gori, jedan dio tih ljudi, recimo i Tvrtko Jakovina, kaže, ja, pa šta je to? Oni su ostali začuđeni, ne? Što se to događa? Dakle, nije samo u pitanju novac. Nije samo u pitanju novac. Naravno da nije u pitanju. Očito je tu još nešto što te ljude pokreće. To pokušavamo razumjeti. Što mislite o čemu se radi? Dakle, svaki slučaj, naravno, ako uđemo u psihologiju, jel, ovaj, pojedinog čovjeka, sve se to da istražiti, mogli bismo reći ovaj, što preteže, jel, dakle, sigurno da svaki čovjek, pogotovo intelektualci, uključujući od junaške ili ove jugostrukture komunističke, svaki čovjek ima nekakav sustav vrijednosti s kojim se poistovjećuje. Koliko je on kod njega osvješten, nije druga stvar, ali to se najtransparentnije može vidjeti ipak, a i današnji svijet je osim toga, dakle, utopio ili utapa se u hedonizmu, gdje je novac i nekako materijalno, dakle, mjerilo vrijednosti i tako dalje, puno više nego što to bilo prije. Sigurno da je svaki slučaj specifičan, ali je zanimljivo da taj krug intelektualni koji je bio blizak Porfiriju iz raznih, dakle tu je bila ovaj, vrlo šarena galerija kad bismo ušli u te nekakve psihološke ili druge elemente porijekla i tako dalje, ali je zanimljivo da oni su bili dovoljno obrazovani da vrlo lako i jednostavno, dakle, iz nekakve temeljne literature ili nekakvih temeljnih ovaj, saznanja koja nisu uopće ovaj, dakle, nekakva velika tajna, da nisu prepoznali tko je Porfirije. Primjerice, ovaj, sjećamo se kad se on, to je bilo puštano, ovaj, mislim, kod vas ovaj, i kod Velimira isto, dakle, pjevanje, da, pjevanje dakle, u Chicagu, gdje je on ovaj, po onom Mesiću, kad Mesić pjeva ustaške pjesme u Australiji, ovaj, pa je rekao da je zjevao poslije. Tako i Porfirije, ovaj, iako je bilo jasno kada ovaj, idete frame po frame i drugačije, dakle, da on ovaj, pjeva, to se on vidi. On kaže, dakle, ajmo još jednom, on našo naručuje zapravo. Drugo je, ovaj, puno toga što je on ovaj rad, dakle i osim toga kad se zna što je Srpska pravoslavna crkva, ja sam čak napisao nedavno jedan tekst, ovaj, da je SPC zapravo teroristička organizacija. Nakon ovoga, dakle, ovaj, to se moglo i u vrijeme Domovinskog rata gdje su oni sami sebe video snimali, dakle i doslovno, dakle su teroristička organizacija. Naravno ne svi, ali njihova matica, jel, ovaj, sigurno ima puno čestitih ljudi u SPC-u, ali ne mogu doći do Izraela, jel, jer se mora slijediti matica i drugo, budući su ipak nastale neke nove države na prostoru Jugoslavije, ona je idealna sada za velikosrbijanski projekt, jer ona zahvaljujući jel, vjerskim organizacijama, civilnom društvu, slobodama i tako dalje, ona je zapravo glavni instrument srpskog sveta, a koji je zapravo jednak
svemu onome što smo slušali u Miloševićevsko vrijeme. Dakle, cilj je isti, sredstva su druga, glavni mehanizam organizacijski jest upravo SPC. I drugo, ono što je najbolnije, iako to već nekoliko mjeseci general Ante Prkačin otvara sa silno puno argumenata i znanja, dakle, faktografije koja je potpuno neupitna, jel otvara u Hrvatskom saboru, nitko u izvršnoj vlasti nije zabrinut, uopće nismo čuli da su sigurnosne službe, dakle, nešto poduzele i slično. I sada najnovija priča je vezano za popis pučanstva. Dakle, on je apsolutno se pogodovao, dakle, srpskom svetu, odnosno Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Dakle, i činjenica da je u vrijeme Račana, dakle prije 18-19 godina, potpisan taj ugovor sa institucijom koja ne postoji u Ustavu Srpske pravoslavne crkve. Dakle, to je nevažeći akt. I sad, vezano za izbor, dakle, vi se ne možete izjasniti kao pravoslavac i Hrvat. Dakle, kad uđete u ovu elektroničku varijantu, da nije moguće. Dakle, to je veoma teška diskriminacija, dakle, pitanje vjerskih sloboda, vi se možete vjerski i na druge načine izjasniti kako god hoćete. Na jednom popisu, na drugom popisu, dakle, vas nitko nema pravo pitati zašto ste vi, ne znam, prije bili pravoslavac, a sad ste budisti i tako dalje, ili zašto ste prije bili ovo, a zašto ste ono, jer su to nekakva elementarna ljudska prava. Dakle, čak se to ne omogućuje. I mislim da bi, i ovo što je predložio general Prkačin, mislim da je to danas upravo u Saboru predložio, dakle, da bi trebalo, dakle, zaustaviti popis pučanstva, jer on je, dakle, protivan elementarnim ljudskim pravima i on će dati puno krivih netočnih podataka koje će biti u funkciji srpskog sveta. Tako da se, dakle, danas u hrvatskim institucijama, pogotovo u izvršnoj vlasti, događaju najveće veleizdaje kad se radi o civilizacijskim postignućima i kad se radi o hrvatskim državnim etničkim, nacionalnim ili bilo kakvim, dakle, društvenim interesima. A jel bi mogli, recimo, to usporediti, dakle, kad tražimo taj pokretač, taj motiv, ne, sa, recimo, onom kušnjom Isusa u pustinji, kada mu đavao nudi moć, slavu i novac, samo da mu se poklone, ne, jer čini se, dakle, taj moć, slava i novac, da je jedan da su to zapravo ključni pokretači te hrvatske, jugoslavenske, intelektualne, šta ja znam, kakve ljevice ili što već, dakle, tog jednog jugoslavenskog kruga, upravo ta tri elementa, evo, vi sad u svom izlaganju ste otprilike to zaokružili. E sad, ako je tome tako, kome se onda oni, je li, dakle, nekakav preduvjet, nekakva inicijacija, nekako klanjanje, ne znam koliko možemo malo ući u taj neki sakriveni dio neke transcendencije, ali bez obzira, dakle, da li se tu na tim nekim možda simboličkim razinama, a možda i formalnim stvarnim događa nekakva inicijacija, nekakvo pokloniti se nekome? Dakle, Biblija, dakle, osim što je temeljna vjerska knjiga, ajmo to tako reći, dakle, ona je knjiga nad knjigama, jer kad čitate Bibliju, to je jedna sažetak jedne cijele povijesti u načelnom smislu. Zapravo sve teme u ovom smislu, evo ovo što ste postavili, imate primjere konkretne u Bibliji, jer mijenjaju se okolnosti, tehnologija i tako dalje, mijenjaju se ljudi, dakle, novi naraštaj, ali situacije, načela i neki mehanizmi, ajmo to tako nazvat, koji upravljaju sa čovjekom koji je vrlo krhko i slabo biće, neprekidno se ponavljaju. Tako, dakle, da moć, jel, ona danas najviše znači, dakle, financijska moć je danas vrlo važna, ali i sve ovo drugo, da se psihološki osjećate jaki, da ste, dakle, to ludilo vlasti i tako dalje. Dakle, imate bezbroj primjera i to se dade svesti, dakle, i na to. A moglo bi se, naravno, u emisiji ne možemo ni otvoriti, a kamoli, pojedine slučajeve, dakle, zašto je netko, što više prevladava, da li taj nekakav raskošan život ili ili koliko je to uvjerenje nekako ideološko ili manipulativno, koliko je tu svijesti, koliko je, dakle, puno čimbenika je tu u igri, ali se oni najlakše prepoznaju, ovo sve morate, dakle, puno dokazivati, argumentirati i opet to negdje visi u zraku jer je to neuhvatljivo, materijalno, nevidljivo na prvi pogled, ali kad uđete u financije koje danas inače dominiraju svijetom i mjerljive su, lako utvrdljive, možemo reći, jel, da novac, jel, i tijekovi novca, ili sjetimo se afere Watergate, jel, i kad ona dva novinara više ne znaju gdje bi, tad im duboko grlo kaže slijedite trag novca. Dakle, to je u suvremenom svijetu, slijedite trag novca i bit će vam sve jasno, jel, kad uđete u
sadašnju vladu Hrvatske, ili kad uđete ovaj, u druge vlade, jel, u Hrvatskoj, ali i drugdje u svijetu, vrlo lako ćete prepoznati, dakle, gdje su im korijeni, ideološki, institucijski i drugi, kad slijedite trag, i politički, jel, ovaj, kad slijedite trag novca. E sad, da bi se ta neka jugoslavenska integrativna ideja mogla formalizirati, ostvariti, realizirati, potrebno je onda hrvatsku državnost maksimalno kriminalizirati i učiniti da ona po svojoj društvenoj neprihvatljivosti počinje biti odbacivan od ljudi, zapravo da se na neki način rastoči, ne, recimo. Ne? Mi smo nedavno objavili knjigu Protokoli velikosrpske ideologije, u njoj smo uz ostale dokumente od nacrtanja do memoranduma 2 rekonstruirali iz tih nekih javno dostupnih ovaj, izvora te protokole memoranduma 2. Pročitat ću tu samo 2-3 pa ćemo napraviti paralelu s nekim aktualnim situacijama, ne? Dakle, ovdje kaže u odlomku strateški cilj za Hrvatsku stalno inzistirati u Hrvatskoj na opasnostima od obnavljanja nezavisne države Hrvatske. Koristiti incidente za argumentirane teze o ugroženosti i javno stalno podgrijavati tezu o Hrvatskoj kao nastavku nezavisne države Hrvatske, a incidente prikazati kao posljedicu takve politike mržnje prema Srbima. E sad, kad to pogledamo u kontekstu stalnih rasprava oko pozdrava za dom spremni, inicijativa Ognjen Kraus, Veljko Kajtazi, Milorad Pupovac, da se to zabrani jer je iskazivanje i korištenje pozdrava za dom spremni očitovanje dakle fašizma, ustašizacije, dakle fašizma, odnosno ustaštva, to je kao hrvatski ovaj, verzija fašizma, ne? Dakle nečega što je društveno neprihvatljivo, nečega što mora biti društveno kriminalizirano, nečega što mora onda biti društveno i sankcionirano, ne? Upravo kroz to, kroz ovu inicijativu kriminalizacije ovakve za dom spremni i društveno stigmatizacije takve ovaj, upotrebe pozdrava je zapravo ostvarenje ovih memorandumskih ciljeva, evo što sam sad tu pročitao, dakle sa ciljem, evo možete to komentirati. Evo dakle, malo prije smo spomenuli tu nesretnu akademiju, tih 150 godina dakle promijenio se cijeli niz dakle državnih zajednica u kojima smo živjeli, koje su bitno različite, civilizacijski, upravljački i tako dalje. Međutim, ostala je ta unutar institucija dubinski u Hrvatskoj, znači ta nekakva, možemo reći, paradigmatska, identitetska, ovaj, temelji su ostali takvi, da sve može proći, samo ne može proći hrvatska državotvornost. Dakle, i bilo koji oblik hrvatstva, dakle, uništavanje jezika i tako dalje, dakle, identitetskih elemenata, dakle, sve se to melje i nepoželjno. Ali kad se radi, zna se što je država, to znači dakle da ste suvereni u tom smislu, dakle da odlučujete o svojoj sudbini, imate svoje institucije i tako dalje, u kojima donosite odluke. Dakle, u tom smislu, dakle, naravno da je za sve ove interese, ajmo to tako reći, protiv Hrvatske, da im je najopasnija hrvatska državnost. I, naravno da se hoće kompromitirati svaka hrvatska država, uključujući, dakle, naravno i Republiku Hrvatsku, koja je stjecajem okolnosti, jel, ovaj, zaista potpuno čist i nevjerovatnim čudom, dakle, obranjen projekt, gdje je sve čisto, međutim, svejedno se preko Haške mreže jel, kompromitiralo, uključujući presudu šestorici, duga priča je ovaj, na koji način i kako se to događalo, jel, i pokušava se reći da bilo koja hrvatska država, jasenovački mit i sve što se spomenuli, dakle, naravno da najžešće se suprotstavlja hrvatskoj državotvornosti, jer ukoliko bi zaista imali hrvatsku državu u punom smislu, to znači da u institucijama sjede ljudi koji zastupaju interese hrvatske države i hrvatskog društva, što je uobičajeno u svim državama, bivšim kolonijama koje su tamo 1960. i 70. nastajale, imate više dakle, državotvornosti nego što imate u Hrvatskoj koja ima dakle, ovaj, tradiciju barem od stoljeća sedmog na ovim prostorima ovdje gdje danas obitavamo. Tako da te institucije dakle, opstoje, jel? Jer vrlo teško je mijenjati kako se mijenjaju režimi, dakle u 90 nešto godina, svakih 16-17 godina u Hrvatskoj je dolazila nekakva nova državna zajednica. Jel? Puno toga se je moglo ubiti, razoriti u fizičkom smislu, dakle ljudi i slično, ali da biste vi promijenili nekakvu institucijsku paradigmu, mentalitet, vi morate dakle, osnovati nova sveučilišta, nove dakle, to mora više naraštaja trajati. Mi nikad nismo imali prigodu da smo imali nekakvih 100 godina mira jel, i da smo mogli izrađivati svoje institucije. Jel, pogotovo suvremene, dakle od te 1860. godina, dakle, zadnjih 150 godina nije bilo vremena, to je objektivni kriterij. Međutim, svi drugi interesi, pogotovo kolonizatorski, su bili takvi da su uvijek dakle, nametali tu paradigmu jel, unutar naših institucija. Dakle, nije problem ako vam neko jel, u Beogradu ovaj, proizvodi zbog svojih razloga interesa da vas okupira,
pa sad proizvode laži. Ali ako proizvodite u matičnom društvu, dakle proizvodite tu štetu identitetsku, onda i drugu, recimo sad mi pada na pamet, dakle mi smo država koja je u toku obrane stvarala vojsku i to je jedna nevjerojatna veličanstvena priča, jel? Međutim već gotovo dva desetljeća ukinuto je služenje vojnog roka, a vidimo što se događa i da ovdje kad uđete statistički, dakle 50 godina ne može proći da ne bude obzirom na geopolitički položaj i sve bez obzira na razdoblja povijesti, dakle tu uvijek se događa nekakav oružani sukob. I sada smo na pragu oružanog sukoba, dakle u Crnoj Gori, gdje je puno dramatičnije i nesigurnije, da ne govorim u BH, da su složeniji odnosi. Dakle, nažalost, ovdje će se dogoditi oružani sukob, jer imate naraštaj koji bi po dobi trebao braniti Hrvatsku između 24 godina, koji ne znaju što je kundak, što je cijev. Da. Dakle, netko je u hrvatskim institucijama čak taj zločin napravio. A da ne govorimo sad sve ove sofisticirane operacije, 15 minuta masakr u dvoru, sada film o NDH, vidit ćete, dakle, on je u funkciji da se sada prekrije sve ovo što se događa, uključujući u takozvanom regionu, da se prekriju sve opasnosti srpskog sveta, bit će forsirano, NDH je takva, a znamo da je i njegov kolega i mentor i tako dalje, pokojni Slavko Goštanić, živ Ivo Goštanić, rekli 41. koja se vraća. Dakle, uporno se ide na to kompromitaciju bilo kakve hrvatske državotvornosti, jer je to kad pratimo da ne govorimo od prije 41. i drugog svjetskog rata, dakle slično je bilo u drugim okolnostima, ali od 41. do danas, dakle, zadržao se ko god bilo što kaže u smislu, eto da i hrvatsko društvo je identitetsko, to znači da je hrvatska nacija, dakle, obična nacija, dakle, koja može imati svoju državu i tako dalje, dakle, koja može sama sa sobom upravljati, isti čas idu te sve moguće zločinačke, dakle, eliminirajuće diskriminacijske etikete. Evo još jedan protokol iz ovog memoranduma, baš što smo objavili, kaže ovako, uvijek i na svakom mjestu uz Hrvate isticati ideje ustaštva, zločine, logore u NDH, njihov radikalizam, ekstremizam i svirepost. Za tu svrhu koristiti medije i angažirati što veći broj hrvatskih intelektualaca podmićivanjem, uslugama ili ucjenama. E sad, tome se nema što dodati. Ne? Da, to se događa. Koalicijski partneri zapravo stranke, predstavnici nacionalnih manjina, se koriste upravo ovakvim metodama u raznim nizu situacija. Sad je zanimljivo zašto, koja je onda platforma vladajućeg, dakle većinske koalicijske stranke HDZ-a, ako ne bi mogli ovo baš reći da se ovakve stvari događa, ali njihovi koalicijski saveznici to čine. Koja je onda, dakle, politika HDZ-a? Nema tu razlike. Dakle, sada, dakle, to je proces. Naravno da je sad on najvidljiviji kako je proces doguran, do sada. Dakle, sjetimo se da je HDZ, iako je on bio infiltriran od UDBA prije, kao i sve stranke, dakle, bivše strukture su se pripremile za raspad države, to je posebna tema, ja o tome imam dokument, je napisao knjigu o tome, dakle, gdje je to sve transparentno, rekao bih. Međutim, naravno da je u proces ušlo puno ljudi koji ipak nisu bili pod tom strogom kontrolom. I nije čudo da je tada ta struktura, dakle, jugokomunistička, HDZ, videći tu opasnost, dakle, masovnost i slično, bez obzira što su oni kontrolirali većinu položaja, kontrolirali su proces, dakle, stranka opasnih namjera. Tu stranku treba dekonstruirati. Mi bi mogli ovih 30 godina pratiti samo na HDZ-u, dakle, ne od 2000-te, nego već od 90. godine možemo pratiti proces dekonstrukcije stranke opasnih namjera. Možda je najbolje navesti da je 94. godine pokušan državni udar, gdje je Franjo Tuđman tada, dakle, proglašen šefom udruženog zločinačkog pothvata, koji je poslije kapitaliziran. Dakle, to nije smišljeno u Beogradu, to nije smišljeno negdje u Hagu, New Yorku, Moskvi, ne znam, Pekingu. Dakle, ta teza da je Franjo Tuđman kao predsjednik Hrvatske države, dakle, kao institucija, vrlo važna, tada je bio polupredsjednički sustav, bio je šef stranke, imao je većinu u saboru i tako dalje, imao je, dakle, nekakve potencijalne mehanizme. Međutim, tada već možemo pratiti proces, jer ta pobuna, ovaj državni udar je pokušan unutar strukture HDZ-a. Stjepan Mesić je u Australiji pjevao ustaške pjesme, dakle, niko nije međunarodno, ne samo u Australiji, dakle, Švedskoj, Švicarskoj i tako dalje, istrpao čekove u džepove, jel? Danas je ili, ne znam, 2000 ili kako kome bilo jasno ko je Stjepan Mesić. On ima svoju povijest, on je recimo bio zastupnik u Hrvatskom saboru 1967. godine. Da vidite kolika je to vertikala kroz sudbinu jednog čovjeka. I napravo je deklaraciju. On je bio, dakle, bio Josip Manolić tamo. Ej, sad imate, ja sam to objavio davno 95. u jednom tjedniku Zora, Dragovoljačkom. Dakle, govore trojice zanimljivih likova tada, 95. Dakle, Petar Kriste,
isto je bio u Saboru, jel, istaknuti HDZ-ovac, Josip Manolić i Stjepan Mesić. Dakle, svi su govorili o deklaraciji koja je jedan vrlo sramežljivi, rekli bi danas čak najzanimljiviji. Deklaraciju o hrvatskom jeziku. Da, deklaraciju o hrvatskom jeziku. Dakle, to da je hrvatski jezik eto samostala nešto, ali vrlo oprezno izrečeno u ono vrijeme. Dakle, to je bilo, da, ja mislim da su pale tri atomske bombe, da ne bi bila takva medijska i tako dalje. Ej, sad, vrhunac je bio u Saboru govor, jel? Gdje je i Manolić, naravno kao represivac, bio oštar. Ali najoštriji, dakle, koji započinje drugovi i drugarice, jel, kaže, ne čudimo se što nam ustaše teroristi postavljaju bombe pod konzulate, ambasade i tako dalje, ali ova, dakle, deklaracija je promatrana kao najteži teroristički akt, teži od stvarno nekakvih bombi koje su bile postavljene i slično. Dakle, najžešći govor protiv te deklaracije 67. održao je Stjepan Mesić. Jel. I to, dakle, ima u zapisnicima sa sjednica Sabora. Jel. Dakle, ja sam to 95. objavio jednom tjedniku koji je naravno bio marginalni i tako dalje. Dakle, nisu to nepoznate stvari. I kogod istražuje, može vrlo lako utvrditi tko je tko. Mesić je u Hagu krivokletnik i tako dalje. Dakle, sad, potrebno je, to hoću reći, dakle, on je bio jedan od najmoćnijih ljudi u HDZ-u. Kad uspoređujete Tuđmana, on je bio predsjednik države Hrvatske i bio je predsjednik HDZ-a. Dakle, dvije vrlo važna položaj, ajmo reći, ali Stjepan Mesić je bio predsjednik Jugoslavije zadnje. Jel? On je bio predsjednik zastupničkog doma u Hrvatskom saboru, bio je u vrhu HDZ-a, poslije je bio 10 godina predsjednik Republike Hrvatske. Dakle, kad pogledate, dakle, formalno koje dužnost je obnašao od 90. godine, dakle, to je nevjerovatno. Jel? Jedno bi se možda mogao Manolić koji je bio isto, dakle, prvi premijer u Hrvatskoj, odnosno predsjednik vlade je bio Stjepan Mesić. Iza toga je bio, a to je ključno razdoblje od 90. do 91. gdje su se kadrovi zaštitili, reciklirali i tako dalje. I to se sve može pratiti, recimo ja sam to sve istražio u Narodnim novinama. Imate sve odluke, dakle postavljenja, imenovanja, jel? Točno možete vidjeti kako je sačuvana bivša struktura. U vrijeme Stjepana Mesića, koji je bio 3 mjeseca predsjednik vlade, jel? 90. nakon izbora, a onda je otišao na mjesto Stipe Šuvara u predsjedništvo Jugoslavije, ali njegov posao je nastao Josip Manolić od sredine, od ljeta 90. do 91. dakle kad je većina kadrova sačuvana. Tako da, kroz krizu u HDZ-u i te sukobe u HDZ-u, uključujući 94. koju sam spomenuo, ali i 91. je bilo dramatično usred ljeta kad je bila totalna agresija na Hrvatsku, dakle, trese se HDZ, jel, i međutim, tko to danas zna, tko to danas, iako je sve dostupno. Jel, i dosta toga je objavljeno i u knjigama Vladimira Šeksa, jel, dakle, zapisnika sa tih sjednica, međutim, iako većina možda je to vidjela, protrčala, međutim ništa iz toga ne uče. Zašto? Jer postoji moć institucija u Hrvatskoj. Jel? Što god vi objavite, dakle, puno znanstvenika je objavilo, uključujući i mene, dakle, temeljne stvari, dakle, ne samo kad se radi o Hrvatskoj od 90. nego kad se radi recimo o temama Jasenovca, Blajburga ili svih drugih dubioza, dakle, sve je više manje riješeno, ali to ne može ući u sustav. To ostaje na margini, ne znam, pa u vašoj emisiji negdje drugdje sazna se za to, ali bombardiranjem informativnih kroz sustave, dakle, institucijske, obrazovanja, kulture, javnog govora i tako dalje, sabora, političkog govora i tako dalje, koje drže, dakle, veleizdajnici Hrvatske, možemo to tako reći, ta struktura, ona sve to, jel, stručno, jednostavno, ispere, mogli bismo reći, da nema učinka, jel. Ej, tako da, dakle, kroz povijest HDZ-a, jel, možemo vidjeti ovo što se, da dovedemo do toga, dakle, danas, jel, HDZ je veleizdajnička organizacija, jel. I Plenković sada, to je potpuno jasno, dakle, kroz ove izbore, dakle, vidjeli ste koliko su oni izbori održavani najprije za vrh, jel? Ej, sada će biti vjerojatno pokušaj da se potpuno dekonstruira zadnji nekakva mogućnost otpora u HDZ-u, u ovom izbornom procesu koji će ići u HDZ-u. Da ne govorimo o kadrovima, dakle, uzročnoj vlasti, stotine i stotine ili tisuće ljudi koji su ugrađeni u ovom zadnjem mandatu. Mogli bismo govoriti isto tako o Sanaderu ili mogli bismo govoriti o premijerima prije 2000. godine. Međutim, taj proces je danas doguran do te razine, jel, do završne razine gdje se potpuno uništava stranka opasnih namjera. Dakle, i sa ljudima, neki su umrli i tako dalje, ali, dakle, sve ono što miriše na hrvatsku suverenost, jel, koja još uvijek formalno pravno postoji u Ustavu, dakle, to se precizno eliminira i sad se to događa već na onim
najnižim razinama upravljačke piramide institucijske u Hrvatskoj. Ali to je, dakle, jedan znanstveni raster koji uopće nije problem, kako Hrvatska nije ni velika, nažalost, ni mnogobrojna. Tako da se može i preko, dakle, kroz jednu stranku ili kroz nekoliko ključnih sudbina i tako dalje, sve se može vrlo lako identificirati i rekonstruirati. Puno toga je rekonstruirano u znanstvenim časopisima i tako dalje, čitao vrijeme ovih 30 godina, ali to je ostalo mrtvo slovo na papiru. Tako da, recimo, u smislu opet Srpske pravoslavne crkve, imate niz radova, dakle, da je to zaista teroristička organizacija, u smislu strukture koja ima moć u njoj, dakle, rekli smo, dakle, ne cijela, dakle, tamo ima cijeli niz čestitih ljudi, da su oni eliminirani. Isto tako što su, recimo, stranka, dakle, to je isto paradoks, dakle, HDZ je stranka koja je stvorila Hrvatsku državu, tako se vrlo često i govorilo i govori, jer je imala tu ključnu ulogu, ona je danas u savezništvu sa strankom koju je osnovao Goran Hadžić, dakle, ratni zločinac, dakle, danas... Koji je proganjao HDZ. Dakle, čovjek, dakle, ratni zločinac, dakle, možete misliti koja je to stranka. I u toj stranci, ili u toj strukturi, koju simboliziraju Stanimirović, Pupovac i tako dalje, s druge strane imate cijeli niz ili većina etničkih Srba, etničke zajednice u Hrvatskoj, koji su bili lojalni Hrvatskoj državi, imate dosta dobar postotak, ajmo to tako reći, koji su bili hrvatski branitelji, oni su, dakle, u goroj poziciji nego Hrvati hrvatski branitelji. Ali nevjerojatna je sposobnost, to se mora priznati tim nekakvim integrativnim jugoslavenskim političkim platformama, da u potpunosti ignoriraju sve što može njih ugroziti na način da ih prikaže kao nedosljedne, recimo to Mesićevo pjevanje, ustaški čekovi, recimo ono njegov iskaz o Jasenovcu koji je potpuno u suprotnosti sa službenim hrvatskim, recimo ta činjenica da je Hadžićeva stranka neke HDZ-ovce likvidirala u Vukovaru samo zato jer su bili HDZ-ovci. Dakle, cijeli niz je tih nekih argumenata koji pokazuju na nedosljednost političke ideje koje oni danas zastupaju, ali to se uvijek onako nježno gurne u marginu i temeljito. I nikad se neće to moći javnosti dati na uvid, pa da kaže, aha, tko ste vi, vi ste lažljivci, prevarantine. Dakle, Hrvatska je, opet pojedno, dakle, taj proces se može istraživački vrlo lako pratiti, dakle, od 90. Ali, upravo kako ste rekli, od 90. Danas je to potpuno vidljivo, dakle, jer je većina, to je transparentno, jer je toliko ojačala ta struktura, regenerirala se, možemo tako reći, da ona to sve radi transparentno, uključujući pozdrav za dom spremni, koji je jedan stari hrvatski pozdrav, recimo, to je isto zanimljivo, ja sam valjda jedini vještak koji je vještačio taj pozdrav. Dakle, ja sam bio na Međunarodnom sudu u Lozani, vještak na tom vrhovnom športskom, dakle, na toj konačnoj instanciji, dakle, u športskom sudu, dakle, vještak Joe Shim, na suđenjima u Hrvatskoj, dakle, sve je istraženo, dakle, vrlo jasno dokazano, da je to stari hrvatski pozdrav, koje su, naravno, koristili ustače, koristili ga mnogi i tako dalje, koji je, kad ga analizirate, dakle, bez političkog konteksta, dakle, on je jedan defanzivni, neagresivni, plemeniti, pozitivan, socijalan, dakle, složenica, možemo reći jezična, značajnska i tako dalje. Međutim, je odabralo se to da bi se, dakle, za dom spreman, dakle, defanzivni pozdrav, obrambeni pozdrav, da ne govorimo o ulozi riječi dom i tako dalje. Dakle, čak se to kompromitira. A s druge strane, naravno, zvijezda petokraka, četnička kokarda i sve ostalo, dakle, to prolazi. Dakle, do te razine smo došli da se sada već događa ta mikro dekonstrukcija, dakle, elemenata hrvatskog društva i hrvatske države. E sad, gdje je alternativa? Evo, mislim da je ovih dana 30 godina od likvidacije Ante Paradžika. Je 21, da. To je zapravo jedan kontinuitet onih likvidacija, recimo od Šuflaja ili neki drugi premlačivanja, Budak je strašno stradao. Miro Barešić, Paradžik, Kraljević. Pa Kraljević, ne. A onda su se dogodili, recimo, gdje su ti hrvatski idealisti, kao što su bili ti ljudi, ne? Kao što su bili, recimo, i Praljak ili, recimo, Bušić, ne? Dakle, ljudi koji su, eto, pod čudnim okolnostima, eto, nažalost, sami sebi presudili, ali gdje su ti idealisti koji su, ti hrvatski revolucionari koji su živjeli ideju i koji su za tu ideju bili spremni položiti i svoj život, ali zapravo i sve svoje intelektualne, ljudske, fizičke sposobnosti, ne? Dakle, pa čak recimo i Franjo Tuđman, jer živio taj jedan, kako bi rekli, hrvatski revolucionarni ideal koji prošao to te neke zatvorske i šikaniranja i tako dalje, da bi onda početkom 90. bio u stanju ka to na neki način preuzeti
sa više ili manje uspjeha i on ima svojih nedostataka, ali ipak je čovjek posao odradio, to se može reći do neke točke, eto zamjeraju mnogi što nije ilustraciju, što nije obračuna, naravno nije, ali dakle, gdje su ti Hrvati, jer kad pogledamo današnju hrvatsku nacionalnu scenu, bio neki dan tu general Glasnović, pitao sam ga, dakle, što je to imanentno hrvatskoj desnici, on je rekao, odnosno imanentno u smislu neuspjeha, ne, dakle, ego, novac i tvrdoglavost. Možda bi bilo najtočnije reći da hrvatska desnica ne postoji ovih 30 godina. Čast poštenim ljudima, dakle, koji misle da je to desnica, međutim, nažalost, to nije desnica. Dakle, naravno da je u svim analizama udbaškim u pripremi za iskontrolirati sve događaje 90. godina, da im je bilo potpuno jasno jer su koristili znanost, spoznaje, moć, no, dakle, neograničene fondove novaca i svega što su mogli raditi, uključujući mogli se ubijati. Ja. Dakle, kad pogledate sudbinu HSS-a nakon 90. i HSP-a, jasno je da su te stranke infiltrirane i pod kontrolom, jer je bilo jasno u nekakvoj običnoj analitici, a pogotovo u znanstvenoj, bilo je jasno da u novim okolnostima da su određena, ajmo to tako reći, određenu ulogu po toj tradiciji su mogli imati, dakle, pravaštvo i HSS, obzirom na njihovu tradiciju iz predkomunističkog razdoblja. I posebna se skrb vodila da se to, kako se kaže, pokrije, jel? A pogotovo HSP, odnosno pravaštvo koje je bilo državotvorno još iz 19. stoljeća, dakle Ante Starčević, Eugen Kvaternik, dakle, tako da kad gledamo sudbinu to takozvanog desnih stranaka koje najčešće možemo vezati uz pojam pravaštva, od 90. godine do danas jasno je da su bez obzira na cijeli niz poštenih pojedinaca, dakle da je to bilo pod posebnom brigom udbaške strukture, ajmo tako reći, jel, da je to svedeno na od početka nadalje, jel, sjetimo se sudbine HSP-a kad ima 8 recimo zastupnika i tako dalje, puno lažnih priča, jel, pred svake izbore gdje se dakle, nekoliko ljudi uđe u sabor, glume desnicu i tako dalje, možda neki sa dobrom namjerom, ali zapravo nisu niti razumiju proces, niti imaju dovoljno spoznaja i tako dalje, tako da se osim SDP-a i HDZ-a, nikada u Hrvatskoj nisu etablirala nekakva treća opcija. Ona se neprekidno mijenja pod nadzorom, tako da sam recimo, kad se pojavila stranka Most, neke njene članove sam pitao, dobro, ko je prije vas igrao tu ulogu, jel? Da se pusti neko. Oni se nisu mogli sjetiti recimo Lesara, jel? Koji je svaki dan iskakao iz poštete, imao je, čini mi se, 8 ili 9 zastupnika, jel? Međutim, nakon godinu dana njega se zaboravilo, jer i ta opcija je, naime, Kolač je podijeljen 90. jel, dvije strukture, jel, obe udbaške možemo reći, dakle SDP, HDZ koji imaju piramidalnu moć, dakle od vrha do svih tamo 576 lokalnih zajednica, jel, to je hranidbeni lanac koji je pokriven na ključnim čvorišnim mjestima, dakle pod kontrolom vrlo školovanih, rekli bi udbaške strukture, a to podrazumijeva i partijsku i drugu strukturu, da pojednostavim, jel, da koristimo taj termin, da ne nabrajamo sa što znači sve ta struktura i koliko ona bila složena, jel, dakle oni su sve to nadzirali vrlo školski, rutinirano i tako dalje, tako dalje. E, naravno da bi svaka nova priča koja se pojavi čisto naraštajno, jel, dakle, da bi bila opaka i onda pred svake izbore i svake druge izbore ta treća neka opcija ne može duže trajati. Jel. Čak i HSLS koji je isto tako bio pokriven, dosta dobro izgledalo je 90. da će on, međutim, i on se urušio, a pogotovo je, dakle, nakon teške blamaže u koaliciji sa SDP-om, SDP nikad ne bi došao na vlast, da to nisu, u ostalom, i CIA ih je obučavala, sve to na kraju krajeva, i sam Budiša svjedočio, ali prekasno i tako dalje. I kad uđete u strukturu HSLS-ovih ministara, 2000. godine. Dakle, niti jedan izvori HSLS-ovac, možemo reći proljećar, dakle, nije bio u poziciji moći. Svi su napustili, jel, Budišu koji je tu teško pogriješio i to ne jedan put, jel. Dakle, svi su oni prešli kad je došlo do nekakvog, ajmo reći, prijetnje sukobe, preslagivanja, dakle, svi su otišli na stranu SDP-a jer su zapravo bili njegovi. Da ne spominjamo ministra Radoša koji je napravio veleizdaju, jel, davanje Miloševića i ovo što su naše službe prisluškivale, jel, Miloševića, on je to objavio skupa sa jednim drugim nesretnikom, da ga ne spominjem sada. Ne? E da. Dakle, duga priča, otvorili smo puno tema, ali, dakle,
i ovo što ste rekli, dakle, kad čitate bilo koje povijesne, dakle, načelno od biblijskih vremena, općenito nevezano u Hrvatskoj, puno situacija se ponavlja. Njih se može premostiti, promijeniti, ako mlađe naraštaje učite kvalitetno, to znači da uče iz povijesnih iskustava, povijest se ne može promijeniti, ali se može promijeniti ponavljanje povijesti. Ali mi neprekidno, dakle, zadaća institucija u Hrvatskoj, u ovih 150 godina je, da se ne nauči iz povijesti. Da ne govorimo samo o Hrvatima, dakle, sličnu sudbinu kao što su iz takozvane RSK, jel, prošli, naime, recimo, nakon Oluje, jel, kad su dio Srba koji je služio Miloševićevskoj agresiji, i to vojno i drugačije, jel, odlazi u Beograd, tada su vidjeli da su bili potrošna roba. Jel, i tada, recimo, Sekulić, vrhovni vojni zapovjednik, objavio je knjigu Knin je pao u Beograd. Jel. Sličnu sudbinu je prošao Pribičević, jel, u prvoj Jugoslaviji, jel, koji je ključni čovjek na prostorima Austro-Ugarske, to znači BH, Hrvatska i Slovenija, koje su priključile prvoj Jugoslaviji, dakle čovjek je bio, braća Pribičević i ta njihova struktura je bila, ili dakle bili su toliko moćni u Prečanskoj, među prečanskim Srbima i unutar Hrvatsko-Srpske koalicije Austro-Ugarske, da sad ne nabrajamo te sve povijesne elemente. Dakle, za nagradu što su na taj način uključili te krajeve, dakle, to isto u udžbenicima postoji, dakle, da to nikad nije potvrdilo neko legitimno tijelo u Hrvatskoj i tako dalje, i tako dalje. Dakle, oni su bili ključni igrači. Za nagradu je Pribičević postao ministar unutarnjih poslova. Međutim, vrlo brzo je progledao, nakon nekoliko godina, zapravo da je potrošena roba i on sa Radićem ulazi u koaliciju, jel, stvaraju takozvanu seljačko-demokratsku koaliciju i po tadašnjoj matematici... po toj matematici je bilo jasno radikalima u Beogradu, dakle, beogradskoj čašlji, kako se to kaže, da će pobijediti ta koalicija. I to je razlog ubojstva, to je razlog ubojstva Radića. Ne? Koliko Pribičevićevog tog jednog konteksta ima, recimo, odlazi, u Miloradu Pupovcu? On odlazi, da dovršimo sa Pribičevićem. Ajde, dakle, Pribičević je, dakle, kad je došla, dakle, Radić je ubijen zbog toga, jel, da ne bi ta koalicija, jel, prečanskih Srba, znači, sa Pribičevićem, Radića pobjedila na sljedećim izborima. E, i to je bio razlog za uvođenje diktature i tada Pribičević mora bježati u iseljeništvo i traži kontakte sa ustašama. Jel? Dakle, progledao je prekasno. Isto kao i Trumbić, jugoslavenski odbor. Jel? Trumbić je bio ministar vanjskih poslova. Jel? I poslije su oni svi pisali memoare. Dakle, shvatili su ovo što je shvatio Sekulić 95. Ali Sekulić nije to mogao naučiti u drugoj Jugoslaviji. Dakle, šta je bila sudbina Pribičevića i koja je politika Beograda i Srbije. Jel? Dakle, neprekidno, slično je u Hrvatskoj, dakle, neprekidno se ponavljaju, jel, zablude i greške i ne omogućava se mlađim naraštajima da kvalitetno nauče, jel, kauzalno, dakle, uzroke, posljedice, zašto se nešto dogodilo, da bi mogli zapravo kreirati slobodnu budućnost. Nego se bitke biju, jel, ko će promijeniti povijest. Jel, dakle, povijest je nepromjenjiva, ne? Da. Naša emisija je nepromjenjiva. Jel? Mi smo sad u ovoj emisiji, ne možemo reći da nismo, možemo reći da nismo bili. U onoj knjige 84. kada se stalno fabriciraju, dakle, neke arhive se stalno fabriciraju. Zato je ta fraza davno nastala, jel, dakle, da je povijest učiteljica života. Trebala bi biti. E sad, ako je povijest učiteljica života, ako se povijest ponavlja onome ko ne nauči povijest, pa se sad nama, očito skrivajući se te, pošto se povijest sakriva, onda se omogućuje da se ponove te neke jugoslavenski, neki procesi i tako dalje. Ali u tom kontekstu postoji neki drugi procesi, jer u vrijeme, dakle, ti procesa u Hrvatskoj se događa, recimo, stvaranje ustaškog pokreta, ne, dakle, kako se zove? Ustaška hrvatska revolucionarna organizacija. Da. Dakle, onda u tom kontekstu, ako će se povijest ponoviti, povijest se ponavlja u cjelini, dakle, ne samo selektivno, ne? E sad, koliko je onda moguće pretpostaviti, s obzirom na današnje okolnosti, da se u Hrvatskoj počne događati stvaranje neke organizacije koja će biti, recimo, dakle, ne samo, koja će biti tvrđa, politički odlučnija, spremna možda na nekakve radikalnije mjere, kao što je bio u HRO, recimo. Koliko je to u današnjoj Hrvatskoj realno za očekivati? Dakle, pitanje je koliko danas može biti primjereno revolucionarnost koja je imala čak određeni legitimitet tada u Međuraču, a da ne govorimo o 19. stoljeću. Ne mora se ići u neke ilegalne, dakle, neke protuzakonite akcije, nego recimo organizirati prosvjede, da bi se bilo što napravilo, građanski neposluh i tako nešto u tom kontekstu, recimo. Dakle, da bi se bilo što napravilo u običnom ljudskom životu, dakle, obiteljskom ili ne samo politici, poslu i tako dalje, pretpostavka je znanje. Ali tu je zanimljivo, dakle, ono što smo ranije kad se spominjali,
Pribičević, koliko dakle se može povući neka paralela Pribičević i Pupovac danas, ne? Recimo, Pupovac i Pribičević u toj fazi kada on radi na procesu stvaranja zajedničke državne integracije sa Kraljevinom Srbijom, pa čak možda i kasnije ovo, kad postaje ministar unutarnjih poslova, bio je vrlo brutalan prema Hrvatima, tako ga pamte. Jer kad pogledamo, Milorad Pupovac ima jedan poseban status u hrvatskom društvu, kao i čini mi se, ne znam koji još političar ima tako da na svaku njegovu, sjetimo se onog ataka kad ga je neki suprug od neke žene koju je on nešto folirao na Cvjetnoj trgu, dakle ljubomorni suprug je recimo bacio šnitu limuna na njega. Ne? Digla se je cijela država, helikopteri, obavještajna zajednica, to je bilo nevjerojatno. Ali to se kasnije ponavlja ako netko ga krivo pogleda, dovikne mu nešto, odmah slijedi žestoka reakcija, ne samo dakle sustava represije u Hrvatskoj, nego i mediji. Medijski će on dobivati svaka njegova preskonferencija, njegovi uzdasi, njegovi tužni pogledi, daje mu se prostor da odmah to stavlja u kontekst Jasenovca, obračuna i tako dalje. Dakle, evo ta sličnost i otkud ta tolika moć i potreba Hrvatske države da štiti Milorada Pupovca? Ne, zanimljivo je i ovo što smo na početku, dakle treba imati u vidu i ovo što se na početku emisije spomenuli, dakle kako to da se, bilo je malo iznenađujuće, jer naravno da SPC i, ajmo reći, Pupovčeva struktura sa svim što on podrazumijeva, kao simbol, a onda i vrlo realna moć, imaju puno zajedničkih interesa, ali imaju i puno toga što dakle, odatle ta razina da oni podupiru Porfiriju, ali istovremeno objavljuju tekst Viktora Ivančića, dakle, koji napada Porfirija. Razlog je u tome što životopis Milorada Pupovca nije nikakva tajna i ako bi ga, a ja sam to već i objavio negdje u medijima, jedan vrlo opsežni tekst o njegovom životopisu, tim njegovim životnim metamorfozama, nedvojmeno da je on formativno, dakle, jugokomunistički kadar i to iznimno potencijalan jugokomunistički kadar. Pupovac, dobro. Dobro, ali... Dakle, on je zanimljivo njegov slučaj da bismo vidjeli određenu složenost ili koliko stvari nisu jednostavne u Hrvatskoj. Dakle, on je kad se uđe u životopis koji nije nikakva tajna, on je vrlo potencijalan jugokomunistički kadar bio. To znači od njegovog upisa na studiji i tako dalje do njegovog zapošljavanja, dakle, iz centra, centra Vladimir Bakarić, dakle, partijskog centra, na Filozofski fakultet i zanimljivo je da je on... u prijelom razdoblju 90. godine, dakle sa tim uvjerenjem kakav je bio, dakle jugokomunist, on ulazi u UIDI i jedan od najmlađih, osim toga možda je prije važno spomenuti da on kao vrlo mladi kadar, za razliku od starijih sa raznih prostora Jugoslavije, predaje u Kumrovačkoj školi. Dakle, tu je već bio dakle, jedan od najmlađih kadrova zbog upravo takvog dakle, jugokomunističkog opredjeljenja kako je odgojen. U ovoj demokratizaciji takozvanoj ili promjenama 90. godina Milorad Pupovac ulazi u Ujedinjenu jugoslavensku demokratsku inicijativu koja okuplja najširi krug jugoslavenskih i to zrelih intelektualaca. On je opet tu najmlađi. I obzirom na događaj, i onda još mijenja neke stranke koje su propale obzirom na procese koji su se događali, raspad Jugoslavije i tako dalje. I on je, rekao bih, zakasnio svrstati se na neku od moćnih struktura. I on je imao vrlo neugodna iskustva tada, dok još vjeruje u UIDI i slično, kad je odlazio u Knin pa je pokušao tamo objašnjavati nešto, jugoslavensku neku priču i tako dalje. I onda možemo pratiti njegov pokušaj, a to je opet sigurno da nije njegova zasluga, nego opet struktura, ova jugoslavenska, dakle i u Hrvatskoj i drugdje, jedan takav izgrađeni kadar polako ne preostaje im drugo nego svrstava dakle, u Srpsko narodno vijeće i tako dalje, ovu, mogli smo reći, četničku strukturu, preko srbijansku strukturu u Hrvatskoj. I odatle možemo vidjeti i prepoznavati ovo sa Viktorom Ivančićem, jel? Što su mnogi koji su čitali bili iznenađeni, jel? Da jedan, jer su doživjavali da su potpuno isti, jel? I Milorad Pupovac i Porfirije. Jel? Međutim, razlika između njega i Porfirija je, dakle, i religijska, jer Milorad Pupovac nije vjernik po tom svom formativnom razdoblju. Naravno da se čovjek može promijeniti, bilo da blefira iz nekih interesa, ali temeljno on iz njegovog životopisa, a to su desetljeća, nije vjernik. Međutim, da bi bio u poziciji moći u kojoj je, on pripada toj, dakle, temeljno, rekao bih, jugokomunističkoj strukturi. I tu, dakle, on nije samo uvezan na velikosrbijansku strukturu, koju je dobrim dijelom ovdje kontrolira u ovom civilnom smislu. Tu je puno novaca, imovine i tako dalje. Dakle, puno je tu moći, jel?
E sad, ovaj tekst je zanimljiv običnim čitateljima, gledateljima koji ne mogu to sve istraživati i tako dalje, jel? Odatle ta paradoksalnost. Jel? Dakle, i u nekoj trećoj Jugoslaviji, jel, kojoj on sigurno stremi zajedno kao i Plenković i tako dalje, i tu možemo naći njihove dodirne točke. Kad uđemo u životopis Andreja Plenkovića i tako dalje, i obiteljski i njegov osobni, dakle, to je ta jugokomunistička ili orjunaška struktura. Jel. I odatle možemo vidjeti pozadinu te čvrstine. I sad, koje su dubinske strukture interesne izvan Hrvatske, izvan ne samo iz Srbije, nego u Europskoj uniji. Jel. Dakle, rekao bih, veleizdajom hrvatskih interesa je Republika Hrvatska okupirana od interesa zapadnih integracija, to znači već je zapakirana i teško da će iskočiti. Budući se treba pridobiti Srbiju, jel, sad se žrtvuje praktično za ovaj srpski svet, zato se sve to skupa trpi u Hrvatskoj. I zanimljivo je da su Vučić i Andrej Plenković stranački drugovi, jel, oni su u Europskoj pučkoj stranci zajedno. Ne? Tako, da, put Merkelice i tako dalje, ovo što se zadnjih dana događa, dakle, toliko toga se događa, jer sve to pove, koliko god neko možda izgledalo da je to paradoksalno, dakle, kad uđete malo dublje istraživački, sve se to može objasniti geopolitičkim, gospodarskim i onda i ovim drugačijim nekakvim ideološkim i sličnim interesima. Objavili ste prije izvjesnog vremena jedan video snimka govora na Sinjskoj alci jednog alkara, čini mi se čak da je to alkarski vojvoda, koji u tom svom govoru, dakle 1989. godine, kada je situacija toliko već politički nabrijana u tadašnjoj Jugoslaviji, kada se u Hrvatskoj ljudi počinju okupljati oko nekih nacionalnih ideja, dakle, predstavnik sinjskih alkara, njihov onda recimo glasnogovornik vojvoda, čita govor gdje veliča Tita, Jugoslaviju, bratstvo, jedinstvo, živjela Jugoslavija, izvikuje i tako dalje. Na tom skupu se izvode nekakve revolucionarne pjesme i slična, dakle, ikonografija. E sad, kako ako pogledamo takav kontekst, recimo da jedno takvo snažno bogatom tradicijom društvo koje se naslanja na veličanstvenu pobjedu nad turskim napadačima iz 18. stoljeća, koja je ono na neki način i ilustracija nekakvog hrvatskog duha, kako je moguće da u trenutku kada Jugoslavija već propada evidentno da oni budu zagovornici tog jugoslavenstva? To iz razloga vas pitam, čak nam nisu tu možda ti alkari ni toliko važni, nego oslikava li se tu taj nekakav jugoslavenski gen koji nekako duboko je sakriven čak i u običnim ljudima koji su daleko od onih od ona tri elementa, moć, novac i slava. Ne, tu se očitava sve ovo što smo i ovoj emisiji govorili, dakle, ta složenost ili unutarnja kontradiktornost u Hrvatskoj. Ne samo kad se radi o Alci, nego kad uđete u bilo koji vid života, ili kad uđemo opet u ovo najosjetljivije razdoblje Drugog svjetskog rata, koje je ključno izazvalo tu šizmu u Hrvatskom nacionalnom korpusu, koja i danas je, dakle, s time se nevjerojatno manipulira, imate jako puno obitelji u Hrvatskoj, uključujući i moju, dakle, gdje ćete naći u širem krugu, to znači nekakvi stričevi, ujčevi i tako dalje, dakle, ako se skupa nekoliko desetaka ljudi, naćete, dakle, ljude koji su istovremeno, dakle, neki pripadnik te obitelji je bio u Ustašama, drugi je bio u Partizanima, treći je bio u Njemačkoj vojsci, četvrti u Talijanskom. Ja sam išao istraživati baš na tom seoskoj razini nekakvim, da vidim zašto se to događalo. Najčešće, dakle, niko od njih nije čuo nikada u Drugom svjetskom ratu za Marksa, Engelsa, Pavelića, dakle, Tita i tako dalje. I to je, dakle, najčišće u seoskoj priči, jer se tamo puno, odnosno jako malo znalo, izolirani su od svijeta i tako dalje. U gradskim situacijama je to složenije i tako dalje. Ali te seoske priče Hrvatske su, jer tada većina bila na selu živjela, su zanimljive. Dakle, u istoj biti imate potpuno ljude u različitim vojskama. Zašto? Jer kad je god koja vojska dolazila u nekako selo, kad su je vidjeli, bježali su. I sad koja god vojska je uhvatila nekoga, taj je morao biti u toj vojsci, ili je morao pucati, ili biti kuhar, ili logistika i tako dalje. I poslije je to kapitalizirao. Tako da su neki, dakle, na taj način dobili partizanske mirovine, status i sve ostalo što je išlo u Jugoslaviji. Neki koji su bili u italijanskoj vojsci su dobili nekakve njemačke mirovine, ili u Italiji italijanske, njemačke u Njemačkoj i slično. Dakle, iz iste su nekad čak se radilo o braći. Dakle, rođeno je braći i sestrama koje su završile na 3-4 potpuno suprotstavljene strane. E, sada se vratimo Alki, dakle, u koju god priču, ili element, organizaciju civilnog društva, a u to može pripadati Alka, a da ne govorim sad kad se radi o nekim političkim moćnim stvarima i strukturama,
zbog nestabilnosti u Hrvatskoj, gdje se neprekidno, dakle svaki 15-16 godina statistički u 20. stoljeću mijenjaju režimi, sustavi, gdje je svakom režimu novom koji je nastao ili novoj državi, jel, naime, kad je nastala prva Jugoslavija, najgore na svijetu, dakle u javnom govoru je bila Austro-Ugarska. Kad je nastala NDH, jel, najgora je bila prva Jugoslavija. Jel. Kad je nastala druga, dakle, nevezano koliko je to ovaj opravno, koliko ne, koliko je točno po objektivnim kriterijima, ali dakle, isto tako, kad je nastala samostalna Hrvatska država, nešto najgore na svijetu je bila druga Jugoslavija. Jel. Međutim, da biste dubinski promijenili strukturu, jel, tu se na Alci to može vidjeti, ovaj, koja je nedvojbeno, dakle, Hrvatska i tako dalje, dakle, ima vjerske, tradicijske, iznimne vrijednosti, ona je svjetska, na pravi kulturna baština, a se može vidjeti koliko se i u takvim organizacijama koje su bile iskoristive promidžbene, imali su moć i tako dalje, koliko su se ljudi, jel, morali transformirati, prilagođavati, koliko su to radili iz uvjerenja, koliko da sačuvaju život i slično. Pa je 89. je održan taj govor, on je naravno bio i general, to je bio Bruno Vuletić i tako dalje, on je bio u partizanima i slično, ali o tom ima sjajna knjiga, jel, ovaj, mog sinjskog prijatelja Ivana Kozlice, dakle, Alka u politici, politika u Alci. Ne samo kad se radi sad ovih zadnjih 30 godina ili 40, nego dakle od početka pa nadalje. Jel. Dakle, to su uvjetovali najprije objektivne, nestabilne okolnosti, jel, gdje je onda od preživljavanja do cijelog niza čimbenika. Ali opet je glavno što iz toga ne može, dakle, to je meni bilo zanimljivo objaviti, da se shvati, ne da se sad napada ljude i tako dalje, ovaj, da se kompromitira Alku, nego da se shvati istina o Hrvatskoj. Jer u konačnici, ja sam o tome čak i javno govorio, jel, slušajući sadašnjeg predsjednika Milanovića i u vrijeme kad je on bio ovaj, predsjednik izvršne vlasti, dakle, on je vrlo vješt, spretan, do određene razine obrazovan i tako dalje. Ja ga u mnogim elementima smatram žrtvom, jel, ovaj sustava, dakle, neznanja, jel, kako obrazovnog i slično, tako da on, isto kad je vezano za dom spremni ili kad je vezano ovaj za host, dakle, to su takva elementarna neznanja koja mislim da su posljedica, dakle, školovanja ili političkog okruženja, jel, kako takve osobe istaknute. Da, evo, Milanović je ovih dana izjavio da je on i predsjednik Hrvata u Bosni i Hercegovini. Je li to sada onda nekako nadogradnja, je li to, da raste li Zoran Milanović kao dobro, čovjek i političar? U načelima, dakle, sva hrvatska politička iskustva, ne samo ova, jel, 30 godina, govore da inače u svijetu, jel, dakle, političarima se mora davati što manje kredita, to znači povjerenja unaprijed, jel? Inače, cijela povijest civilizacije ili politička povijest može se promatrati kao pokušaj stvaranja mehanizama da se spriječi ljude koji dođu u poziciju moći od ludila vlasti. Jel? Dakle, to je jedan sindrom ovaj, opći kad dadete nekome moć, bilo koju, a pogotovo nekakvu vrlo veliku, dakle, predsjednik nekakve države, uključujući, dakle, i veličine Hrvatske. Dakle, kako napraviti mehanizme, jel, da se ne zlorabi ta vlast? Povijest obiluje, jel, ovaj, gdje su, pogotovo ta carska vremena i bizantska povijest je tu, i bizantološka beogradska škola, jel, dakle, ja sam to i studirao, dakle, polagao, jel, ovaj, taj dio povijesti na Zagrebačkom sveučilištu, dakle, gdje su vrlo često, dakle, za moć da budete car, carica i tako dalje, ovaj, ubijalo se vlastiti, dakle, majka ubija sina, jel, pa konjušara dovodi ovaj, za cara i tako dalje, ili obrnuto, jel, sin ubija oca i slično, jel. Dakle, ludilo vlasti, a to znači i političke moći koja postoji danas bilo gdje, dakle, pitanje koliko, ovaj, kako izgraditi mehanizme, a Hrvatska, nažalost, kao što vidimo, toga nema. Dakle, srpski svet je zapravo jedna inačica jedne daleko veće inicijative, ruski svet. E sad, koliko je taj jedan odnos Rusije, povezan s Rusije sa Srbijom, važna u realizaciji tih planova ili nerealizaciji tih planova jugoslavenstva. Ne znam gdje su oni tu u cijeloj toj priči, a to vas pitam iz razloga, nedavno je ruski veleposlanik Andrej Nestrenko u intervju u Slobodnoj Dalmaciji dao nekoliko vrlo, ono, neprihvatljivih izjava s pozicije, ono, hrvatskog državnog stava, prava, standarda. Rekao je uz ostalo, Oluja i Bljesak su vojne operacije kojima je cilj bio prisilni egzodus 250.000 Srba iz Hrvatske, to je jedna, dakle, Oluja, Bljesak, cilj, etničko čišćenje, a drugo, da je rat u bivšoj Jugoslaviji bio građanski, a krivnju snose zapadne sile koje su naoružale nacionalističke snage u bivšim republikama koje su protjerale pravoslavno stanovništvo, dakle, Hrvatska. Znači,
građanski rat, a odgovorna je Hrvatska. Ne, to izjavljuje ruski veleposlanik, teško da on to u svoje ime iznosi, svoje osobno mišljenje. Ne? E sad, ako je to dio tog ruskog svijeta gdje se Hrvate prikazuje kao odgovorni, gdje se na ovakav način hrvatske vojne pobjede prikazuju kao zločin, etničko čišćenje je zločin, ne? Gdje je onda tu interes Hrvatske u bilo kakvim odnosima sa Rusijom, odnosno gdje je tu odnos Rusije preko tog srpskog, ruskog sveta i prodora tu u Hrvatskoj? Je li onda to jugoslavenstvo zapravo brana tom takvom ruskom svetu? Zanimljivo je koliko se čega se god uhvatimo, uključujući ovi svjetski silnici, ajmo tako reći, koje se naravno reflektiraju svuda u svijetu, a pogotovo u suvremenom svijetu, pa tako i na hrvatskom prostoru, koliko srljamo, obzirom da nas obasipaju sa toliko informacija da ne možete naslove pročitati, a kamoli da sad stanete pa razmislite pa pročitate neku knjigu pa vidite šta se tu krije iza. Jel? Evo, pa ću ja pokušati biti kratak, ali upravo zbog toga. Rusija je stoljećima svjetska sila. Recimo, Sovjetski savez je bio samodovoljan svijet, doslovno. On je zaprimao šestinu kopla kugle zemaljske i kad uđete u nekakav obični zemljopisni atlas, koji su dosta onako kvalitetni sa podacima, plovnost, rude i tako dalje, bogatstva, to je svjetska sila. I tu ste u pravu, ništa što radi ruska država, bilo da je ona bila u vrijeme komunizma ili da je poslije komunizma ili prije komunizma u vrijeme carstva, kao i druge sile te moći, ne rade slučajno. A pogotovo kad se radi o vanjskoj politici, tu je sve izračunato. Tako da ni njegova reakcija nije slučajna. I ona je sigurno dirigirana, osmišljena i on je to rekao, ali povod zašto je rekao je nesretni neznalački Andrej Plenković i njegov odlazak u Ukrajinu. Gdje uspoređuje neke stvari koje se ne daju usporediti, drugo, apsolutno politički nezrelo i tako dalje. Treće, ljudski gledajući, što je meni najzanimljivije, naravno da nekakav Andrej Plenković ne može ništa promijeniti u Ukrajini, može samo pogoršati stvari. To je, mislim, svakome jasno. To je bila reakcija na istup našeg nesretnog premijera, odnosno predsjednika vlade. Kad se radi o hrvatsko-ruskim odnosima, tu je toliko zabluda, neznanja, da je to zastrašujuće. Ja ću izvojiti samo jednu stvar, da vidite koliko, kad se ovo radi o zadnjih 30 godina, to znači raspadu Jugoslavije i slično, još uvijek je uvriježeno kako su Rusi apsolutno zbog pravoslavlja onog, sad se tu navodi tona nekakvih elemenata, što je pogrešno, što nije nevažno, ali je pogrešno. Možemo pratiti, evo da i tu stanemo malo, sukob Srpske pravoslavne crkve glede autokefalnosti, Carigradska, Patrijaršira, Moskovska, to su velike igre koje su i geopolitičke i drugačije, nema u pravoslavnom svijetu nema takve sloge kao što se misli. I najčešće su, naravno, pravoslavne crkve, kako su one nacionalne, podređene matičnoj državi. I pravilo je u pravoslavlju, da svaka država ima svoju pravoslavnu crkvu. To je kanonski, točno i tako dalje. I s toga zlorabi, možemo vidjeti zloporabu Srpske pravoslavne crkve kao terorističkog elementa srbijanske države. Ne? E, sad da se vratimo na taj rusko-hrvatske odnose. Da ne govorim sad o Juraju Križaniću, Eugenu Kvaterniku i sad povijesti rusko, višestoljetnoj povijesti rusko-hrvatskih odnosa, koji su iznimno složeni i zanimljivi. Samo ću govoriti o 1990. do 1992. godini, a pogotovo 1991. je bila ključna. Tad je opće uvjerenje bilo, a i danas je nažalost, da Ruska federacija naravno podupire Srbiju, stoji za nje. Ja sam bio haški vještak, to znači znam sve o trgovini oružja. Dakle, mogli smo reći da 95% oružja koje smo kupovali u tim najtežim vremenima, kupovali smo od bivšeg komunističkog svijeta, to znači Ukrajina, Bugarska i tako dalje, istočna Njemačka, sve je odobravala Moskva. To je jedan element. Zašto da ne ulazimo? Dakle, ne samo iz financijskih razloga. Drugi element, daleko važniji politički, da se malo počnemo, ne reagirati na prvu. Zašto, recite, zašto je dobravala? Ali da vidimo drugi, možda možemo se vratiti na to, možemo sad, ali druga činjenica je još zanimljivija. Dakle, međunarodno priznanje Hrvatske je iznimno teško. Dakle, stoljećima su razni utjecajni Hrvati pokušali da se Hrvatska negdje spomene, i tako dalje, na međunarodnim nekakvim mirovnim pregovorima konferenciji, niko nije htio. E, znači, Rusija je priznala, Ruska federacija je priznala Hrvatsku 50 dana prije SAD-a. Jel vam to dovoljno govori nešto? Dakle, 17. veljače 1992. godine, 50 dana prije. Mislim da ta činjenica je iznenađujuća.
A kad uđemo u nekakve druge stvari koje povjesničari znaju, dakle u Jugoslaviji recimo vezano uoči Hrvatskog proljeća, gdje jedno vrijeme Branimir Jelić i moćni hrvatski iseljenici ušli u odnose sa i dijelom komunista u Hrvatskoj, jedna od prešućenih tema koju ja čak nisam uspio otvoriti u Hrvatskoj, nego sam morao taj članak objaviti u časopisu u Mostaru jer niko nije htio objaviti. Dakle, zbog hrvatskih nacionalnih interesa, dakle, Branimir Jelić, da ne navodim druge, dakle, ušao je u bliske odnose sa određenim komunistima u Hrvatskoj i sa sovjetskom državom, koja je tada bila zainteresirana iz niza razloga, da sad navodimo te sve detalje u trokutu Kina, SAD-a i slično, za finizaciju i za određeno osamostaljenje Hrvatske, koje bi se platilo sa nekoliko baza, vjerovatno, i tako dalje. Što je tada Hrvatskoj naravno odgovaralo. I recimo bilo je dramatično kad je tamo 67. 68. godine Sovjetski savez od Jugoslavije zatražio da otvori konzulat u Zagrebu. Naravno da nisu mogli odbiti svjetsku, dali su odobrenja, su onda čitav niz je UDBA onemogućila da nađu prostor i tako dalje i tako dalje. Jer su znali da Rusija tada u tim nekakvim svojim geopolitičkim zamislima igra na samostalnost Hrvatske zbog svojih političkih interesa. Isto tako, nerazumljivo je zašto je slomljeno Hrvatsko proljeće bez međunarodnih čimbenika. Znamo iz neke literature, dosadašnje iz memoara Savke, Tripala i drugih, da jedno vrijeme Tito podupirao proljećare itd. Lom se dogodio 1971. godine u trokutu Kina, SAD, Rusija. Do tada se nije znalo tko će se udružiti s kime, svaki igrao svoju igru, međutim kad je došlo do kinesko-američkog sporazuma, što je bilo veliki šok, tada Rusija odustaje od bilo kakvog djelovanja na ovom planu finizacije takozvane Hrvatske. Dakle, hoću reći, rusko-hrvatski odnosi su iznimno složeni, kao i hrvatsko-američki i tako dalje, ili bilo koji drugi. Dakle, nema ljubavi, to hoću reći, dakle, u politici, čak između dvije općine u Hrvatskoj, a kamoli na nekoj ozbiljnoj svjetskoj razini. Tako da nekakve zablude da su nam postoje neki prijatelji, dakle, u smislu političkom, dakle, to jednostavno, a pogotovo međunarodno odnosno ne postoji. To je, možda najbolje, to je čista matematika. Tako da, a pitali ste da odmah nastavim, zašto je Hrvatska od svih, ajmo da ne idemo šire, dakle, od svih post-jugoslavenskih država apsolutno najvažnija i najvrijednija. Zbog Jadrana, najkraći odgovor. Što se isto tako previđa, da je kad govorimo o velikosrbijanskoj agresiji, potpuno je neosviješteno da je njoj apsolutno prioritetni cilj geostrateških, gospodarskih i drugih razloga, dakle, bila jug Hrvatske, odnosno Jadransko more. I da su svi planovi, ja sam bio vještak i u Hagu, na odnosu RH-BH, dakle, svi vojni planovi srbijanski u BiH, operacije velike i tako dalje, su imali cilj izbijanje na Jadran. Presjecanje Hrvatske. Dakle, razlog, kad hoćemo pojednostaviti, da ne ulazimo u ove druge složene elemente, nekako slavenstvo i ne znam, dakle, emocija, zaboravimo emocije, čista matematika. Dakle, Hrvatska je iznimno vrijedna, zbog svog položaja, a pogotovo kad gledamo unutar toga, dakle, Jadransko more, dakle, naš Jadran, sa obalom, otocima i tako dalje, dakle, je nevjerovatna dragocijenost. Za kraj, geopolitička, gospodarska i svaka druga. Za kraj, gospodine Jurčević, budući ste povjesničar, a povijest je učiteljica života. Recite nam, dakle, što ta učiteljica života nama može poručiti u ovom trenutku, što nas čeka u sljedećem razdoblju? Najveće postignuće... S obzirom na sve što smo razgovarali. Kratko rečeno, dakle, obrana Hrvatske je čudo, na stragu toga međunarodno priznanje Hrvatske je zapravo kruna. Niko nas nije priznao zato, da možda i na to utrošimo minutu vremena. Dakle, Hrvatska nije dobila međunarodno priznanje zato što nas neko voli i tako dalje, nego zbog toga što je došlo do izjednačavanja snaga i prve osloboditeljske operacije Zapadna Slovenija 1991. i u strahu da takozvani, kako su oni govorili u Evropi i svijetu, hrvatsko-srpski sukob se, kad smo raz za vojarni imali naružnost i tako dalje, da bi trajao dugo, da bi se prelilo i destabilizirao možda i cijelu Evropu, a sigurno srednju Evropu. I onda se sve smjestilo u BiH i tako dalje pod međunarodnom kontrolom. A pitanje je bilo, Što nas može podučiti povijest? Što nas može podučiti? E, sad to hoću reći. Dakle, potpuno se previđa da je najveće postignuće Hrvatskog domovinskog rata je da smo prvi put u povijesti, nakon 1102. godine, dobili pravo da odlučujemo o svojoj sudbini.
I ako budemo se potrudili malo naučiti iz povijesti sa elementarnim, kad nekom dajemo povjerenje u općine, ne govorim u saboru ili na razini države, dakle da ga je vrlo lako u 5 minuta provjeriti preko interneta da li zaslužuje ili ne povjerenje. Da li biste mu posudili novce osobne, privatne, to je recimo kako su novci očito važni danas u svijetu, dakle da li biste mu dali posudili, ne znam, novaca šta imate, od kojih živite i tako dalje. Dakle, takvim osobama, dakle, dobili smo slobodu da odlučujemo o sudbini Hrvatske. Jer to nismo imali ni u drugoj Jugoslaviji, ni u prvoj, ni u NDH, niti u Austro-Ugarskoj. Dakle, i tu slobodu su nam dali hrvatski branitelji i tu slobodu ne koristimo i tu je naša odgovornost. Dakle, kakva će biti Hrvatska, o tome još uvijek odlučujemo koji živimo u Hrvatskoj. A pošto toga nismo imali do sada, znači tu nas povijest zapravo i ne može podučiti. Može nas podučiti iz ovih iskustava koje smo otvorili u ovoj emisiji, dakle da do sada nismo učili iz povijesti, a dobili smo taj poklon, ajmo to tako reći, dakle da to je vrlo velika odgovornost, jer ima još jedna rečenica koja je zanimljiva, kad su rekli što je to privlačno u komunizmu, osim nasilja i ono, da vas drže u pokornosti. Kaže, privlačnost komunizma je u neodgovornosti, jer niste o ničem odlučivali i možete bezbrižno živjeti, najbolje vam je ništa ne mislite, ali nemate ni odgovornost. Dakle, odgovornost je zadovoljstvo, pravo i tako dalje, sloboda da možete, ali to je i obveza. Dakle, žrtve koje smo imali, dakle, ako brojimo samo Hrvate u Hrvatskoj i Herceg Bosni, dakle, radi se nekoliko desetaka tisuća, da govorimo ranjeni logori i tako dalje, dakle, to nam je dalo slobodu da ne idemo sad u identitet nekakve povijesne zasluge i slično. Dakle, i to što će nas čekati, dakle, rezultat je onoga što će odlučivati naše institucije. Mi smo još uvijek suverena država i kad bismo imali u vlasti, u saboru, dakle, ljude koji znaju, razumiju i tako dalje, i koji štite interese matičnog društva, Hrvatska bi bila u roku nekoliko godina obzirom na vrijednosti, gospodarske potencijale, ekološku očuvanost, takozvane komparativne prednosti, geopolitički položaj, zbrinuta, stabilna, sigurna i tako dalje. Dakle, sve u našim rukama. Da, evo, gospodin Jurčević, hvala vam lijepo na zaista zanimljivom izlaganju. Hvala. Evo, dragi prijatelji, to je bilo sve za danas. Dakle, povijest možemo i pisati oblikujući našu budućnost, dakle sve je u našim rukama. Vidimo se za 48 sati. Koliko smo ovaj...